od vas tražim najviše, od vas tražim prvi, prvi u trci, prvi na trening, prvi na utakci, prvi u ponašanju, prvi... vaša greška i ova, vašu gledam puta deset, znači prava i obavlja. Danas na klupu za rezerve sjeda Robert Špehar. Moj prvi nogometni uzor dio moje obitelji i jedan od rijetkih koji je prešao igricu. Bio je veliki igrač, kapetan, bio je trener, predsjednik kluba, menadžer. stvarno rijetko kome je nogomet baš toliko u krvi. Uživajte u podcastu i upijajte savjete da se možete izgraditi u osobu koja je spremna za velike stvari. <laughs> Evo, sve što je bilo dosad, ne ajde, ajde. sad, ne stavljamo A neko oni sad razmišljaju šta si rekao i kom si rekao i ajde, šta, možda, se, sad šta dogodilo. Sad <laughs> ali onda ću se vratiti na utakmicu od jučer. Može. Ali jesi bio uopće? Nisam gledao sam na TV. Volim gledati u miru malo. U miru? se i... A u miru, znači stvarno kod kuće ili u kafiću? U miru se još 20. U, kafiću, u Nije 20, ali 10. <laughs> što znači mir kod tebe? Do koliko je osoba mir, od koliko je ne, osoba... Ne, iskreno, pešta? iskreno ovaj, naravno da odem i na utakmice, ali više volim tako malo u društvu, pa popijem od sugu, malo bude klope, malo šale, zezanja. Na utakmicima ja sam cijeli život tako da ono, odem, evo sad i radim tako za neke na televiziju kao neki... Eh, stručni komentator. komentator. Stručni, pa onda idem sve jedno ovako, a onda tako kad me nekad zovu, na neke fešte, onda bolje odem sa klapom na TV u Onda mi i vrate reprizu da vidim je bio ovšta nije. nije. <laughs> Jel ono uživo, čekaj, onaj var, to, najvar, to je Čekaj, šta bi bila tvoja onda savršena večera? Kad bi od cuge i hrane, kad bi sve biro ti, kad bi morao Ma pozvati ja, ekipu, organiziraš prostor, šta se jede, ja šta... koje je meso, da li ima salate, uh, koja je cuga, šta se događa? Što je sad. najgore, što je najgore, ja volim sve to. Znači, <laughs> od, cu, od suge, od klope, ne znam koje je to jelo. Da li postoji to jelo, da ja ne... Uh, cuga, onako, sa društvom najviše volim pivo. Uh, ali mogu i vino, mogu i rakiju. <laughs> Znači mogu sve što se toga tiče, klope, znači od prasitine, janjetine, sarmi, kuhano, graha, nema, ja ne znam šta je to, koje je to jelo da ja ne volim. I onda kad se sve pojede, onda čips, maks, <laughs> maksi, x, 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 <laughs> ovi gledaju pa kako više, haj, padne mi šećer, hajde. <laughs> da je, slani čips. Pa, da, i onda trčinku budala svako jutro. I, i ne doručkujem, i trčim, i šetam se, i ovo, i ono, i onda navečer ko krava, ono. 20 litara mlijeka i du... <laughs> Čekaj, sa, sa, samo u krug onda, zapravo pa, dan ti je potpuno okružen Pa već sam jedno tri puta, kome zna, ono, do, dođem do 120 kila, to mi je bio top maksimum, onda spustim na 80 i ispod, a evo onda sad sam negdje tu između i tako, variram. <laughs> Čekaj, koji je bio maksimum? 120 120. Ali nisam ja kriv, ja nisam išao na vagu, a nikom nije htio reći. Čiji mi govorili, kako super izgledeš. Niko ti do 120 ja je rekao, je, gleda, je, malo si se za ovo bila korona. A, da, da. Nisam sretko ljude. <laughs> Bio je tek problem kad nisam mogao izaći iz vrata, da. kad je sve se otvorilo, a ti ne možeš proći više. A bilo je to čak tri, mislim da sam tri puta tak skidao, po 30 kila, 40 skine. Skinio sam 40 kila u četiri mjeseci, četiri pol mjeseca. Pa ima jedna fotka. Znači, nisam jeo, nisam pio, samo sam jednom dnevno ručak i ono, zainatio se i skinem. E onda opet, u par godina naravno malo se opušti, čim se malo opuciš ide to. I uz trčanje se va ne vrijedi. Moraš jednostavno prestati Ja bih rekao da vrijedi. Mora bi vrijedi, se piva, to mi je na baš onako sjednem s društvom, popijemo dva, tri piva i to mi je baš onako super. E, ako je to problem, onda šta da ne. Onda nek budem debol. Onda, <laughs> onda, nek... <laughs> budem debol. onda se mogu zabiti autom e, u zid. Da? Jer život još ne vrijedi. Ma gotovo, zatvori. Nemoj <laughs> ovo, nemoj ono. E. <laughs> ali čekaj, ti si se jako brzo, koliko se ja sjećam, vraćao. Jesam, ali ja ono, stvarno odlučim i ne može me niko natrati. Onda ni na pivo, ni kap alkohola, kruh. Znači nisam ni nisam večeru. I ujutro sam trčao, navečer sam trčao. Znači svaki dan sam stvarno kad imaš taj režim, znači ono maltene, 20, svaki 24 sata sam pojedem, i recimo grahe je na stolu, pojedem onako tanjur graha sa brdo salate i ništa. I sve do sutra, do ručka, ništa. I trču ujutro, trču na večer, i mislim, logično, svaki, svaki dan sam znao biti po pola kila, kilu. U strčanje, ono, stvarno sam išao u režim totalni, ono, ode. Isto ko što i vraćaš. Ali ja bih čak rekao da... Čista li... matematika. Al da, ali tebi je Šta ti je lakše? Da li ti je lakše... Uh, lakše mi je stacni? dobivati. <laughs> Jedeš, piješ, gledaš... <laughs> okay, u, u, čak u živancije. I samo izbaciš vagu. Znaš, ne gledaš. <laughs> Okrenu za... Kad sam Staviš. skido, išao sam svaki dan. Jer mi je super bilo. Gledam kako pada. Svaki dan. Stvarno svako jutro, ako se držiš toga, padneš. Ali... Kad ideš gore, vidiš ti po ne treba ti vaga. Ali ne ideš na vagu, kao neću danas. Za sedam dana kad sam malo smirio. <laughs> To je najgore dio. Treba svaki dan na vagu. Ljudi, svaki dan na vage. Ja ne znam kad sam zadnji put stala na vagu, ali ja dobro, nisam još došao to. do toga. Ali ja sam sad došao do trenutka, ja, ja sam sad kao 30 i, i od ovog trenutka, kažu ljudi, ako se ne, počne, ne počneš baviti nečim ili se nisi bavio, nećemo, onda se zapravo tek počne skupljati. Jer ovo sve 20-te i sve gluposti, tebi još tijelo se bori i može. Ali ja sam sad postao, to se zove skinny fat, di sam ja kao mršav, najizgled mršav, ali ja kad sjednem sad su meni tri šlaufa, tipa, se već dogode. A to ti vidiš. Da, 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 i, I eventualno žena. na plaži. Ako je uska majica, ali, a ne da uska majica, više ovaj. po glovo. Sve sam ali, sa dobro idilo. super si. Pa viš da ja crno namjerno slavno. da me malo stisno. Svaki dan mislim ljudi a, da nas da, provodi, ti zapravo a. bolje izgledaš. A je, to točno je. Kad obučeš neku bijelu, ovako odmah te rastegne. Crna te malo. ali nemoj reći, ja, ja, i kad sam se deblje uvijek i kad sam padao, ja nikad nisam prestao i trčao sam, i u teretani, evo ja i, sva, i dan danas, svako jutro prošetam sve pse, znači, pet pasa, sve osam pse. mačaka, sve, sve ih odradim i onda još odem u ovaj, teretanu napravim na dva kruga, imam kod kuće svoju privatnu. I onda još trčim i sve, I, ali svejedno ne možeš ako ideš u taj suficit ne vrijedi. Ja mislim da je tebi lakši dio natjerati se, zapravo ne trebaš se izgleda ni terat, i trčat, i vježbat, i sve, nego ovaj sa hranom. Što je, ja mislim, kod drugih ljudi, ja bih rekao pa je? da je to obratno. Pa ja i kad sam imao ti 120 kg, ja sam svako jutro trčao. To je nevjerojatno, to je zanimljivo. Znači, samo moraš smanjiti lopu i smanjiti unos. Ali, normalno da mi, pogotovo profesionalci koji smo igrali, mi smo navikli na dobre obroke, puno smo trenirali i volimo jesti što je, ono što je prirodno, znači istrošimo se na treningu, istrošimo se na utakmici i mogli smo unositi koliko smo god smo htjeli, čak je bilo poželjno da što više kalorija, jer ti treba. E onda dođe kraj karijere, završi i ti nastaviš nešto rekreativno, ali naravno da to nije ni blizu. A apetit ostane isti, naravno. Jesi normalno mlad, si, još uvijek nekih 35 godina završavaš. E onda hoćeš si malo nešto i priuštiti što si tokom karijere, jednostavno stalno si na utakmicama, stalno si na trenizima, stalno si na, na, u nekim karantenama i onda si čovjek hoće malo i priuštiti. Pa evo gledamo i onog pravog Ronalda dobio ima jedno 130 kilo. Da, i Ronaldo je, i Snyder mislim da je bio. Puno, puno igrača jednostavno, znači nastavi možda, možda i ne pretjeruje ali jednostavno organiza više toliko ne troši onda šta ćeš hoćeš si u toj to je malo nezgodno sa nekih 35 godina ali te ne odeš u neku mirovinu, kao da, ako nešta si, ovi koji su još nešto zaradili, šta sad, pa hoćeš si malo priuštiti, pa odeš u neki ručak večeru, pa malo, ne. i to tako godinu dana, dvije, opet kila, pa na pet, dvije, pa dvije, i šta ti je, pa je dobiti u pet godina, 10-15 kila, ako ne pa da to ne primijetiš ima, ne kažem, ima vidim neki igrači, iz moje generacije nikad stalno drže, stalno ja kako, kaj ne jede, ne pijem, šta piješ vodu, šta, šta jedeš, što? grožje. Šta da gledam, utakmi s grožđem. Čopkaš. ja ovdje kikiriki i ovdje čipsi. I pijem kad prolaziš u Kaufland, boga je grožđa, da miriš. 300 kalorije u ono pol litru. Normalno li piju neka mala, ono kapi za oči. A, 0,3. Ja zovem kapi za oči. Za oči. To popijem, nije ovaj krenio s centra, ja je popijem. <laughs> to je kao u kinu, kad pojedeš kokice prije filma, ha, da. sve odu. I onda to normalno, i onda naravno, onda ogladniš. I tako je to. Ali ti bilo uopće teško tijekom karijere držati se tog svega što se moraš držati i toliko trenirati? Je uopće razmišlja igrač tijekom karijere, e, ovo je prenaporno, drugi ljudi to ne rade, ljudi koji imaju normalan posao uopće nisu toliko striktno ono, zabijeni glavom u pod zato što rade. A ja, ja sam prošao stvarno od, od Juga 2, Olimpije, treće lige do, do lige prvaka i reprezentacije, tako da prošao sam i ovaj dio neki amaterizma, onda ono ratno stanje, u ratu smo igrali, pa nije to bilo do nekih 25 godina sam bio u, u Hrvatskoj i onda sam tek otišao jer je bio jednostavno rado 95. i teško se bilo i prodat van, ali u, u, do, do te neke 25. godine to čak nije ni bio neki profesionalizam velik. U to vrijeme nisi mogao uopće razmišljati toliko profesionalno. Tako dakle da smo mi ono do 25. malo dok sam igrao u Osijeku, to je bilo, jedeš normalno, jedeš sve, nije to bilo nek, neki, neki profesionalni. Ovo što sam, onda sam, kad sam otišao van, bio sam neki 8-9 godina vani, e, tu je bilo onda stvarno profesionalizam koji si morao pratiti, ali onda nemaš ni vremena toliko da razmišljaš uh, je li to teško, je li nije teško, ko te pita, imaš ugovor, ti si profesionalac, letiš, putuješ, mislim, ja sam stano, ono kad sam igrao vani, to je isto neka imam nešto anegdota gdje me pitaju znaš da svi znaju za, da to naše lijepo more i tako da i onda ja isto hvalim naravno još nadodam i ono i govorim da je, kad god idemo godišnji ja kažem sve super sam i hladno more a oni kažu kako hladno pa hladno ja, i kad god idem ja to je katastrofa u stvari sam skužio ja sam uvijek išao bude pauza od 15.6. do 25.6. i idem stvarno u šestom mjesecu i onda tek kad sam završio karijeru <laughs> ušao ja u osnovu, jebo, toplo, <laughs> ja, fino. toplo, da nije uopće hladno. I onda sam tek, ali nisam do 35, evo, to je neki od, među odgovor iz naovog pitanje. znači uopće nisam razmišljao, znao sam, stalo sam, pa sam znao recimo, ajde, gledao sam da idem u Hrvatsku, ali recimo znali smo otići u Španjolsku, ne znam, gdje, gdje je toplije i u šestom, i onda gledam što tamo toplo, a tamo je normalno da je toplije u šestom ali kod nas je normalno što je, nije, nije u, u tim mjesecima. I onda, i onda sam tek kad sam završio karijer, kad sam počeo ići u normalno vrijeme koji drugi, onda te neke stvari, što je, je, to ljudi, naravno, ljudi kad gledaju utakmice, naravno, gledaš, ba, gledaš te cifre, ovo, to je stvarno sad došlo više, ne znam gdje će to ići, gdje će to završiti. Ovaj, u naše vrijeme nije bilo toliko, ali nevjerovatno raste. Ljudi misle da je to sad nogomet, ali ako je njemu trči, ima porsche vozi helikoptere, tamo spava dio ovo sad što, što Neymaru nude i Ronaldo i to je... Ali nije palo s neba, mislim, to su odricanja, profesionalizam, karantene, dok su drugi subotom i nedeljom odu van, odu u disco, odu, šta i briga, odu 15 dana na mora, di ćeš, nema. Pogotovo ovi Znači oni odrade prvenstvo, u prvenstvu igraju svaka 3-4 dana, kup, prvenstvo, liga prvaka, i onda završi i onda idu na svjetsko. Dok svi idu malo na odmor, oni na svjetsko. Pa tamo, ako je, ak je nesretan, dođe do finala. <laughs> <laughs> pa onda da nema, nemaš, i onda dođe i brzo 5-6 dana dobije i šiba i dalje, nova sezona. Idu tu naravno i ozljede, pa nema igrača koji nije operirao nekog koljeno, neku ložu, neku, mislim, sve to ide. E, onda, naravno, tisuće i tisuće stu igrača, stotine, deseci tisuća, ali gledamo svi ove naj, što su uzeli lovu, a puno njih i nije uzelo, nije im se posrećilo. Da, da, na kraju karijere imaju, da, nešta, da mogu nešto kreni dalje. Bude tu svakakih ovaj, sudbina, tako da, profesionalizam, nogometni, nije nikako lak, sigurno, velika su odricanja i u ovom smislu hrane i izlazaka i svega i onda na kraju kažem ko uspije nešto da radi super, može nastaviti dalje život, ko ne, mora ići dalje na burzu raditi, normalno živiti nema tu, to je sve života da. Jel ti, jesi ikad pričao sa nekim jel ti nekad bilo žao ili je neko to spomenio od bivših igrača u smislu zašto smo se rodili u to vrijeme, a ne evo, 20 godina kasnije kad su ove bolesne cifre ja, i kad se sve je, ovo to, je, to ne bi... Svako ima svoj mlado, svako ima svoje vrijeme. I ovi naši iz Osijeka, ta stara generacija, Grnja, Luksi, šta ja znam, pa i od mog tate, tvog dede, Slavka Špehara. Znači, to su sve ljudi koji su igrali legende su, a nisu zaradili ama baš ništa. Da, da. Onda mi smo imali taj dio gdje je rad bio i tako dalje. Ta generacija je onako zaista malo zakinuta, ali eto ja sam nekako uspio to poslije tog rata ipak uhvatiti ono što se kaže neki vagon da, da, da nešto, eto, i postaći ti se malo, da pogodiš sa klubom, pogodiš sa zemljom, pa tamo dobro odigraš i eto, tih nekih klubova, stvarno evropskog ja sam uspio, pa sam nešto ali puno igrača, e sad, ovi zarađuju puno više, mi smo nešto, ovi nisu ništa, ali ne možeš se žali, svakom je to njegovo vrijeme, neko bilo <laughs> mladosti, a i onako bi ga igrali, znači, gledao sam baš sad nedavno Thierry ja Henry s kojim sam je u i Monaku, pa su ga pitali šta, šta bi on radio da nije nogometaš. On onako stao razmišljao, pet kopa pa igrao bi nogo. <laughs> Ali ne bi igrao za novce, ne, nego bi igrao, ne znam, u trećoj ligi, u, ne znam, Višnjevcu i igrao bi. Sve bi igrao. Tako da, i još bi išao radit. Mislim, to je zanimljivo. Mislim, to je, u stvari je to naj, najljepši dio tog posla da kom se postreći, da, da, uspije, da igra. U stvari igra ono što voli i još ono ga plaća. Evo ja sam sad bio trener u tim nekim trećeligaškim klubovima kao Slavonis Požege, Marsonija. Bio sam Jenka Višnicu trener. I onda, onda krenu pripreme, ja onako sam ambiciozan, ono no, oču bolim, kad se nečeg uhvatim, pa hoću da bude neki uspjeh, pa da je dobro pripremim, pa zna. I onda teško su mi pripreme, puno trče znaju ovi koji gledaju. oni kaj, da bude sam, sam, sam uvijek, uvijek, uvijek dobar odnos, ali znam da ne moš igrati nogak, nisi spreman. A onda skužim tamo negdje u 20. danu, priprema, ljeto, ja i ganjam, trče ko, ko ne loptu ni ne vide. <laughs> Ni, ne znam šta je, više. pokaže mi loptu prije treninga i, i na kraju sam ja. da je ovo je atletika. lopta, ne zaboravite <laughs> ali ovaj dolazi onda skužim, ovaj dolazi s posla glavni igrač mi dolazi s posla uz to čovjeku pet ujutro radi od sedam do tri i trči. trči mi na treningu da stigne u pet i onda ga ja ganjam tri sata i onda on ide kući ide ujutro na trening i onda, onda malo smanjiš Jel? nije lako tako da, a oni igraju maltene iz ljubavi, bez ikakve neke, neke sitne naknade koje ili dobiju ili ne dobio i tako sve, svega tamo toga bude, ali kažem, najljepši je dio naravno ovo, ali onda i taj dio nosi, nosi svoje naravno breme, križi, nije lako ni to, mislim, ne znam, ovo što, što, sad imaju Messi, tu, tu slavu i tu, tu količinu novaca i Ronaldo i nema, upitno je koliko je to I najbolje dobro... najbolje bilo kad, onako, ma, kad da, da imaš tamo i, i da te baš ne zna ni sa... godin, naravno, svakom godin malo da te neko sretne, da ja ti kaže u, kako si bio dobar, kako si ovo, kako si, ali nije to to što oni, oni znači ne mogu izaći. ne može otići kupiti kruh i ne može izaći ne može ići nigdje, ne može, ne može, ulicu, ne može, nigdje, ne može, tači, ne može normalno funkcionira, to stvarno nije. Onda ima i ko zna kakvi bolesni ljudi, odmah si neka meta nekome, ne znam šta. Tako da, svak, svaki dio nosi nešto. Sad, ono što voliš, mi smo to volili, svi smo išli po snijegu, ledu, iz ničega, svi smo trenirali, svi smo, kad krene, što kaže Messi, kad smo krenuli svi sa 7 godina, tako i on krenuo, Niko se nije rodio Messi ili Ronaldo, to moraš biti, možeš postati. Da, sve su krvavo zaradili. Krvavo, vjerujte. Krvavo zato što ja znam isto u nekim tineđerskim godinama sam proveo lijepe godine u Olimpiji, treća liga, išao sam zima, minus 20, juga 2, biciklom, preko one šećerane, preko, preko pruge, pruge, vlakovi, bilo mi teško mi bilo oko. Onda dođem, zima, a poniku ima onu malu. I onda dođem, gledam lijevo, desno, ono kompozicija jedna, između dva vagona, uzem bicikl, šiknem ga, leti, leti kroz zrak, pa da im da ne krene, brzo se proučem, ali ima jedna pet kompozicija. Onda ukradeš neku repu, pa grickaš tamo, do treninga, pa nemaš ni za, mislim, ono, za kiflu. a smo išli, išli, igrali, dobra klapa, dobri ljudi, treniraju te. To je isto ne, nezaboran nezaboravni dio. jeli smo za bonove, nije bilo love, dobioš bonove. I onda sad sam baš slavila je olimpija 100 godina kluba pa su neki film snimali. I onda šutalo ovaj legendarni uh, tajnik Olimpije, ja kažem, dužni ste mi još bonove. <laughs> Koji bonove? Pa bonove. <laughs> e, dobiješ bonove, a mi mladi. Je. Sad dobiješ bonove, ne znam, vrijednosti, nemam pojme. Neke, neke, ne znam, 100 eura, a nije bilo sto eura, ali recimo dobiješ 100 eura, ali dobiješ u bonove. Znači, možeš ići kupit keks i štapiće. A mi, ono mladi, štaš, išao bi van da možeš curu počastiti. Po Onda ideš tamo, onaj stop, to je tamo kod na Čorsku, turistu stvari, kod Železničkog kolodvora na Čorsak i onda na kasi daš bonus 100 eura, a ova ti uzme jedno 20%. Provizija. Da ti keše, uzme ti 20%. <laughs> onda ne znaš šta, nečka se da da uzmem keksi. Da, da. <laughs> Časticu ugoj na politankama na kraju. Aj, onda pola uzmeš, ovo pola, ovo je tako. Ali to je, još smo mi... Kao, kao, bili nešto. Inače, to sve iz ljubavi. Uglavnom bilo iz ljubavi. A ti kad pogledaš, sad kad si spomenio taj cijeli dio od maltene djetinjstva, uopće nije postojao period gdje nije bio nogomet doslovno nikada. Jer ne, ono, mladi bi rekli da si doslovno prešao igricu. Kad si se rodio, tata ti je bio, golman bio je nogometaš. Tvoj sin je nogometaš. Igro si udaro loptu kad si imao pet godina, pa si onda igro si za školu, igro si za srednju školu, onda si krenio u nogomet, igro si za klub, igro si za repku, igro si... I kasnije Priči si završio si karijeru. Bio ja sam bio nogometaš slavni. Uh, šta, šta je onda još bilo? Posto si trener, uh, bio si predsjednik kluba i šta se još dogodilo? I menadžer ima sportsku agenciju, znači doslovno okružen kompletno od, od starta života do valjda će biti kraja. Koji ti je najdraži bez novaca, bez slave, bez ičeg, kad si se osjećao najugodnije u tom cijelom periodu? A, eh, slušaj bude tu, bude tu i svega, bude tu i lijepih trenutaka, naravno, bude i... Bilo je, ne, nema tog igrača na svijetu koji, recimo, ne uđe neku depresiju. Ili je se ozlijedio, pa mu ne ide, pa ne, ne znam, ne može, ne znam, naći klub dođe ti stvarno puno puta ono da ti se kažeš kao gadi mi se nogomet neću ga više gledat neću ga igrat samo muka Pa onda ono recimo u to vrijeme ta bivša jugoslavija ja sam tamo još ja sam još igrao u toj jugoslavenskoj ligi pa onda ovo ratno vrijeme nije bilo novaca ljudi su mi smo igrali kao prvu ligu nema nigdje novaca znači imao si možda nešto ugovor ali niko ti nije isplaćivao Ljudi na, su ja što puno stoji na papiru, igrača, ali... igrača, toliko su bili prevareni. Moraju su plaćati poreze državi a, i sigurno svakom, kro, kro, ne znam koliko puta im je sigurno došlo, ma neću više ni igrati, buka mi je i gadi mi se. Dođe ti, on neću gledat. No. Znači, bilo je faza, neću ne gledam, i razočara se čovjek i tako dalje, ali u biti ne možeš pobjeći od toga kad je to kad si cijeli život... To je jedino noga, što cijeli... znaš, vraćate nazad igrali smo, ganjali, nije to bilo prije, što sad imaš playstation -e, igrice, dronove. Mi smo imali, lo, ako je imao jedan loptu, taj je bio bog. Uglavnom je loptu imao je što pojma, nema. Ne, Ali <laughs> ga moraš zvati. onda, ovaj, pa moramo ga zvati. Prvog njega zovemo, kako ćemo igrati bez lopte? Iako je moderan lopte, mnogo je te bez lopte. I da, i ovi na tvoji na treningu znaju. onda normalno dođe, onda mora, on bira šta će igrati Ne i onda kaže prvi sve on kao prvi sve sve izvadi znači. Kornere, aute penale sve to ko kaže prvi sve kao znaš. to je sve ono da aut izvadi korner korner centira, sam sebi trči. Znači, znači, tako tak je bilo nekad e imalimo loptu a lopta imat imati loptu u ono vrijeme to je bilo uglavnom smo imali one gumenjarke se zvali, kakve kožne lopte da, ali bile su, one, i bile su one plastične, one što su bridile, što su imale onako male da, je, poslije su donosili nam ovi poljaci su ovdje dolazili u Osijek prije rata tamo negdje 80-ih i, i nešto mi smo zadnji bili Amerika onda su tu do, na kopiki imali prodavali su na pijaci lopte neke donesu, a kao kožna, nema veze s kožom, normalno ovaj, pilka nožna, pilka nožna i tri črlene, čr, tri črlene, črlena je bila kao neka lova, znaš, tri crvene kao. Onda tri, onda ga skidaš na dvije i tako. Znaš. I onda to kad kupiš i kao kožno napumpaš je, brate, a ima one vezano, onako, oni šavovi, znaš. Ovaj ti centar, opališ glavom, ostane ti otisak ovdje na glavi. Ali smo ganjali, igrali turnire. E sad, to je bilo i druženje. I onda uz loptu. Nogomet, nogomet. Sad je sve manje, sad je to moraš... maltene na ulici ne možeš vidjeti da neko igra nogomet, nego to su ili si u, ili si u nekoj školi nogometa, ili, ono je nekad bilo na svakom čošku iza zgrade, na ulici, na cesti, dva, dva ciglića, ovdje, dva ciglića, ovdje, auta nije bilo toliko, onda igraš, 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 naiđe auto, makneš, auto prođe, staviš nazad i igrali smo dan i noć. Mi da smo imali ovako, ovo što ima tu na, na ovoj srednjiki, osam terena, rasvjeti, pa mi ne bi išli kuc, pa, e, nikad ne bi skidali, Skidali, još mreže, mreže, koje mreže? Mrežu, kad se <laughs> je, je bilo mreža, mreža na školskom tamo, 12. -ta proleterska ti si išao u tinu, e, to je promijenilo. Ovaj, mreža su nas za dan škole. Za dan škole se igra i onda se stavi mreža. Ali ne smiješ ni zabiti gola da ju ne pogodiš. Svi taj dan prošli. Ne, profesor, ne pucat jako. I normalno prođe neka utakmica, to je kao bila neka škola protiv škole, neki turnir, dobiješ ovaj, limunadu i ne znam, štapića i skinu mrežu. Do sljedeće godine. Pa, da. I onda za godinu dana porovo dolazi mreža. Onda smo tamo napucavali, sjećam se iza škole, ode lopta tamo u onu bašu, iza onog gola tamo preko. Čim, ako ko prepuca tamo, odmah je pod nožem. Lik samo čeka. <laughs> na stolici sjedi. Bila je žica visoka, ali joj pogodi. Kad ti sjedne, znaš kako je. Taj rasjek je od 30 lopte. Samo čeka i lik uzme nož i rasjeće idemo kući i plaćemo. Nikad ne. više ne igraš. No. A ne, ne Mjesec dana nema igre. Kad Dok ne Poljak. Pa neki Poljak donese <laughs> Ne, to je bilo tako vrijeme. Sad je to, to je čudo. Dobro, ima naravno i talentirane djece, i sad, ali nema više tog dijela. Mi smo stvarno igrali, ne znam gdje, evo sad, umjetna trava, mi smo na betonu igrali hude ja sam na parkiralištima gdje i... god se može Da, gdje god si prostora A, da. ja sam pro, prolazio sam pokraj srednjike i tamo na spidveju dosta često vidim znači već klinci od osnovnog pet godina imaju privatnog trenera rade treninge trče među čudnjevima i to je sve uz kao trening koji imaju sa strane i onda doslovno stoje roditelji 50 metara pokraj, psuju, deru se, mali ima 5 godina, ne zna još uvijek hodat kak spada, ali oni još uvijek i sad vide u njemu da će se dogoditi, ne znam šta i da će valjda raditi na njemu. Mislim, neka hvala Bogu, neka se može sad, neka ide napred i privatni trener i ovo škole, nogomete, te umjetne trave, nisam ja protiv toga, nego sam htio reći, izgubio se onaj dio gdje smo mi, igraš, pa padneš, pa tamo skačemo po drvetu, preskačemo dakle, prvo, primarno ograde. Primarno zabavak. Tako je. je, tako je. A sad, što je, to je istina. Počelo je to, a to nije ništa nenormalno. Jednostavno te bombardiraju mediji, gledaš ovo, pa oni normalno je cifre. I onda ljudi su i roditelji, recimo, imaju svoji problema i financijski, i svakaki i možda neke stvari što u životu oni nisu uspjeli žele to da im sin i onda, i onda to pređe iz te ljubavi, pređe možda u neku čak i pretjeranost i što nije dobro ni za djecu jer se previše forsira a nisu svi za to. Prema tome, naravno da je dobro da, da može roditelj priuštiti da ima ili dodatno nešto, i aket... ali to mora biti usaglašeno po meni s tim trenerima sa škola, a ne da rade samo inicijalno. To, to nije dobro. Ali treba, treba i, treba, i, ovaj dio druženja. Da, isključivo pa ja gledam, gledam, po kafićima, sjedeš, pet, šest ljudi, niko s nikim ne priča, svi su nam obitelji. Samo tipkaju. Svi pričaju. Poruke, ovo, ono, mi smo sjedili, pričali šta koji ima mobitel. A dakle, morao si pričat. A dakle, kad dakle je bila prva priča, ovaj neki došli iz Njemačke, kao, priča nama kako ima nekih, a nije, nije on siguran, ali to je počelo se pričati da ima neki, kao, mobitel, kao Kako se to uopće zvalo, Oni ciglići. ono. Da, da, da. Ali to niko nije ni kužio, naše. I sad normalno, sva ta priča stoji, ali nema žice. Kao, u nijednoj priči, šta i sad, okrenem? šta, kao, kao, pa bez žice, kao, bez žice, kao. Nemoguće. Znamo, kako, znaš, mi smo si mislili da, da kroz tu žicu ide taj... Zvu, ovaj, glas, taj glas mora ići nekako. E sad nije, ne, nije on ne kuži, pa nije sigurno. dobro, možda ima žica. Pa dobro, li ima ili nema žica? Ili možda ima žica kao... Ja možda, kažem, možda ima žica, na namota 100 kilometra kavla i, ne, i kao fura. Da mora biti uključen, naravno, u stanu. I sad to, kako će on sad, ne, ne kužimo da to može bez... To je tako vreo koji ko ima mobitelnik. A onda posle kad je ono počeo rat, onda već bili oni ciglići sjećam se imao samo Nokiju. Morao se izvući antenu. Antenu... Pff, preklopni. Za. Nije imao, je onaj kao onaj neki. Aha, da ga kliznaš, da, da, ga. da ga kliznaš. Da, oni da, da. u auto, sjećam se u auto, to su bili kao one motorole. Imao isto žicu. E on imao žicu, ali je auto ima žicu. Strašno. Kako si ti uopće razmišljao kad se Dino rodio? Jesi htio, jesi ikad forsirao ili je to bilo šta god on želi i kak će se to dogoditi? Ne možeš vidite, ne moš niš forsirati. Mislim, to su glupi. Ili će imati ili nemaš talent. Ili te, il će te to zanimati, ili te neće zanimati. Mene je tata od Malena išao, on je bio trener, igrač, golman, legendarni Osijeka, i to je bilo tako, on se kretuo u takvom društvu gdje, gdje su sve sportaši. Gdje su, I logično je. Po meni je to logično. To je, meni ništa nije nelogično. Ako je, ako je Kad ja vidim nekog zubara, tata mu bio zubar, on je sad zubar. to meni je to logično. Dijete to vidi, dijete Ovaj svira klavir, koliko puta ima je pjanista klavir i, i sinu svirao klavir. Pa zato što je isto išao s njim, to ga je zanimalo. Vidio su on tati, naravno, nekog idola koji svaku, ako, ako je sve normalno. I tako i mene tata. Ja sam išao s njim ko priljepak, to se znalo, stari šole, mali šole. I ja sam onda isto šolel i on stari šole, mali šole. I dan danas je tako. I ovaj... Naravno, da se to meni nije sviđao, da, da sam ja, da nisam bio talentiran, da to meni nije išlo, ja bi naravno sam odustao, jer bi vidio da, kad ti vidiš da ne možeš pratiti to, djeca sama pređu na nešto, ili tako dalje. I ovaj, i tako sam ostao, znači, e, tako isto i s Dinom bilo. <kuh> ja sam čak, sjećam se, ovaj, pokojni otac došao, Dino bio mali u kinderbet, ono već, ajmo reći, godinu dana, već polako kuži, a tata ono bio iza za uvijek, ne. A ja sad sam htio čak sve ono obrnuto. Neću ja ništa kada ona raste, neću mu ni puštati utak. Ni ovo, ni ono. I sad u Kinderbetu, sjećam se, Dino mali. A u Kinderbetu, ja, pošto smo kao pazit ćemo da ne forsiramo, kao nećemo nogomet. I sad u Kinderbetu jedno 30 igračaka. Znaš, ono, Superman, Batman, ovaj, onaj. I nema ni jedna lopta. Došao stari, gleda, gleda šta, ne znam šta gleda, šta, šta je ovo? Kaže, šta je? Pa kaže, di, di je lopta? Kaže, neće ja to forsirati ništa. Kaže, vidi ovako, nemojte niš forsirati. Koliko su tu igračaka ubacio? 30. Ubaci ono malo loptu, pa ako neće loptu, neki ne uzme. Ako Nek hoće, i boga mi je odgovor na pitanje. Kak je ubačena lopta, pa i ti dobro znaš. Samo lopta, samo lopta. To je napucavao lupao, udarao, išao, oče, ide na treninge. I tako su na Jugo dva isto. To je ta generacija. Mali Perić, Gento i Oni su, nisu skidali se, sa, pa ti si s njima igrao. E, nisu, se, nisu se skidali sa, sa terena. Bili su naj, naj, naj mlađa, najveća generacija, možda Osijeka u ne znam koliko godina. Sve su osvojili od prvenstva, kupa. I dan danas igraju svi profesionalni nogometi mali Perić i Mišić i sada nekog Dugančić, Dinom. Znači svi igraju ovaj ili onaj nivo, ali igraju znači u nekim europskim klubovima žive od toga, zarađuju od toga. Znači ništa nije da se nešto laže. E sad, nekom se posrećilo da bude i bez ozljeda i da, da ode u malo veći klub, neko manji, ali su, ali su nogometaši igraju profesionalni prligaški nogomet na nekom nivou. Tako da nisam zaista uopće morao posljera, kao da je neka, neka pa ja, ja, uvijek kažem, ja sam mogao imati, evo, imam čerku i sina, evo. A mogu sam imati tri sina i čerku i dvije čerke. A možda tri sina, možda ne bih sva tri htjeli igrati. Ovo je stvarno kao da je nekako onako išlo, to, išlo zatim da je to neka sudbina ili neka genetika ili šta ja znam stvarno je u nogometu voli nogometu. e naravno da prirodno je da sam igrao rukomet on bi mene gledao na rukomet da, gledao da, da. bi tatu na televiziji na rukomet. i normalno da bi se možda počeo zanima za rukomet. pa meni je to nekako i logično i šta sad ne kužim kad neko kaže pa šta forsiraju pa ne da forsiramo samo ga odeš u nego tebe Oče želiš podržava da, da. Podržavati. Ja, ja, ja to tako gledam da ima Zastranjenih slučajeva da ima, da ono baš idu, da, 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 ubije naš, kao neke svoje prošle propuste u životu, pa oček to kroz dijete, pa onda to, to dođe do stvarno, bilo je tu svega. Pa bila je ona, kak se zvala, te tenisačica što je tata maltretirao, kak se zove Jelena, ona, mislim da je Jelena, ne znam. srpska, ona. Tu je došlo da ne pričaju, A, odre, no. odrekla su, jer to je neizdrživo, taj, taj pritisak ovo je bilo stvarno i to je dobro, i to je moja poruka isto. Znači, ne forsirat, ali bože dragi, nek bude i to opcija. Ako ste bili, ne znam, crta, koliko, koliko ima ljudi, što, ja ne znam, konja nacrta, što da psa. x najdalje. Strašno. Pa <laughs> ne znam crta. Na papiru. Ali vjerojatno da bi, ne znam, otac bio, da, da je znao crta. Da, sve se to prenosi. Vjerojatno i ima kako, kako ovaj nacrta, ja ne mogu vjerojatno ljudi kako slika i prekrasno. I, je, I ono dijete poslije isto slika. Znači da ima nešto u tome. ima kako, nešto ima u neko nije to samo tako. Evo sad vidim taj mali... I taj sin od Ronaldo, vidim već igra. Od Zidana igra, ne znam. Ima, ima nekih primjera, ne znam, da sad ne imenim. bivši i reprezentativac, igraš. Tri sina ima, neću govoriti ko. Dobri smo i dan danas. Kaže, nijedan pojma nema. Ja sam tio i na treningi vodio i ne znam. <laughs> Nije im bilo zapisano. Šta sad ja lažem, mislim. E sad, onda tu ima puno, naravno, ima taj dio gdje ne možeš pobjeći od toga, ima tu puno zlobe ima tu i pokvareni i tako dalje. Kad si sin, tako je, što je dino moj imao. Pa onda ga počnu gledati. E onda dođe od kak ja A on u stvari, djete, prošlo isto deset godina treninga, treniranja, odricanja, da bi došao do nečega. Pa e, recimo, on je, bila je ona škola, zabio 400-500 golova u tom školi. Pa nisam mu ja preko džojstika zabio te gole. Znači da je nešta ima. I došao je do nečega. Mogao je više, mogao je manje. Ali tu je, obstaje u prosprosano. Znači ne možeš ti nešta ni isforsirat. Ali je taj pritisak isto te javnosti... Ne, nekad je možda i teža zato što da, si sin. Da, ja, ja recimo šta se njemu dogodi u karijeri, da ja sam postao predsjednik kluba, a on, on tamo drvu prvu momčad. I to je sve bilo u početku malo simpatično, ali na duge staze ja sam znao kako to ide. Prvi promašaj, ne znam, lopta odskočila, odmah ovaj s ove strane... Gura ga, a mora, gura, mora i Gura, mora i to je tako. I to, ja se čak tu ni ne ljutim, to čak vidim da je to svuda tako i tako je. Zato je eto, otišao svojim putem i napravio svoju karijeru i svoj čovjek. I, ne... I, tako, I tako, je i, i, vjerojatno i drugim, drugim tim, što kaže, jer nema puno, nema baš ni ne puno očevi, i sinovi da igraju, jel tako, je puno, puno mojih igrača, bivših imaju djecu koji igraju, ali nisu došli do nekog ligaškog robota, jel. Li? Znači, ne možeš isforsirati, jer e, na, kraju je, na kraju priče ti moraš ući u arenu to je nama Josip Skolard dobro objasnio negdje 92. na treću. Znači nisam tad još djecu ni imao. I onda je on pričao, nama Josip Skolard je bio trener u kad sam ja igrao u Zagrebu za vrijeme rata, godinu dana. I, ovaj, I onda je on dobro to nama ispričao sve mogu, s, može se forsirati igrač i, ne znam, tata, mama i neki plaća i, i mediji, novinari, dobre ocjene, potplatiti se, ali kraj priče ti moraš izaći pre 30.000 ljudi koji ti daju sud na kraju. I oni će ti ili zapljeskat, ili će te i nema tu laganja. Ili znaš igrati, ili ne znaš igrati. Ili znaš zabiti, imaš neki kvalitet, možda nisi ovakav igrač ili si ne onakav, ali na kraju moraš stati na teren i pokazati. Je, I to, i to, to, mi je baš ostalo onako. Znači, do nekog, možda čak možeš kroz te omladinske škole nekako progurat nešto da se, ali kad dođe onda, dogurao si do nečeg, ideš, ne znam, na Maksimir, na Pampas, moraš izaći pred 20.000 ljudi. I tu staje svaka priča. I ljudi Svi oni vide. Znaju. Nisu Svi oni ljudi znaju, glupi, i ni... Nećete suditi po jednoj utakmici, ali vidite, desetak da, da, da. utakmica ili je, ili je to ili nije. Tako. Ajmo mali od Sice, isto Niko Krančar. Znači bilo je isto, ja sjećam kad je počeo, pa je bilo malo, a da možda forsiramo. Pa pravi igrač nema, igraš poteza pravi igrač, pa to, to ne možeš negirati. Može, na, uvijek će se ima oni, znaš da ima ovih na tribini. Uvijek je protiv <laughs> protiv svega. Nema, protiv svega. Da on igra bio bi protiv. Kad ide nekako ono, baš kad se pobjeđe, onda nekako grize se. Ne znaš šta bi, znaš. Ali čim je prvi, ne znam šta, 5-0, 5-1, trenera, pojma nema, skini ovog, slavi ovog. Voli bit nesrtan. Voli bitne. nesrtan. <laughs> ima, ja, ima sigurno. Svi smo naravno treneri, svi smo izbornici, svi, svi, svi imamo ima svoj sastav. Sad ti da staviš i da sad ne znam, sad na ovoj zadnjoj utakmici, ne znam, deset ljudi, ajmo svi napišite sas, svaki će biti drugčiji. Skoro svaki drugi, nijedan ja neće biti Svako ima svoju zamisla. Na kraju je, naravno, zato i jesu plaćeni dole. Ali moramo izdržati, svi mi u, u nogometu, moraš izdržati kritike. Ako ne možeš držati kritike, moraš, ne moraš malo pozicija. nekad i vate i... Na, ne valja ni to prihvaćat previše. Da, ne možeš stalno se slušati, to nikako. Jer svima nama, naravno, i lijepo i goditi kad ti skandiraju, kad ti kad sve ide dobro, kad ti plješu, a... Ja sam protiv, recimo, protiv sam tih e, prozivanja u smislu ok, ti si navijaš, navijaš, živiš, putuješ, trošiš svoje maltene neke vrijeme i novce i mi ti sve poštujemo. Ne ide loše, ide dobro, pjevate s nama, navijate, ne ide dobro, vičite, derite se, ali ovo kad, kad kao ono dođite na ogradu, da oni kao njima. Ja bi, ja bi, to zabranio totalno, mislim, to nema. Skidajte dresove, znaš, to omaložavanje, to, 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 sam, tu sam totalno protiv toga, to mi se uvijek ono, gadilo i to ne podržavam nikog, ni, ni nasilje, u ovom smislu što je sad i ovdje Dinamo bilo i u Grčkoj, to tek, tek pogotovo, ali ove neke stvari, šta sad to znači, odigli smo lošu utakmicu i sad ja trebam stati pred navijača da mi ti jebeš mater da ja ne volim klub ne ne, da, da. ne ja, sam, ja sam danas baš volio izgubiti, pa izgubio sam premiju na kraju kraja, trebao sam doći premiju, da, da. igro sam za novce a danas sam ustao na lijevu nogu i ne ide mi ništa šta da ja radim mislim onda sljedeću kao pobjedu onda opet pjevamo svi zajedno a prije ljubav sedam dana si mi je velika je ljubav, mislim ono jel ti te bila teže je psihički ne ni fizički kad si ti igrao i kad gledaš kako si razmišljao o svojoj karijeri i kad si pratio Dinu kroz karijeru. Šta ti je teže, gledat njega jer znaš da ne možeš Ma, 100% utjecat gledat, sad... gledat. Gledat, još imao te neke ozvjede i to je ono... Do... Već smo rekli i Sara moja i žena nećemo ni gledat više. A ono, svaki duer skok to je stvarno nisam uopće o tom razmišljao kad sam igrao. To malo, malo, sudare su u zraku glavama, leže jedan i drugi. Pa one sene što su bile na Europskom štali, kad, kad, kad su oživljavali, pa to odmah naravno razmišljaš, Bože, dragi, još sam to, da ne, mislim, ne daj Bože nikom, hvala Bogu da je to završilo kako, dobro, ali... Rekao sam mu sto puta, nemoj mi se valjati tamo, da ti ako moraš ti mi, razmišljati kod kuće. Ja, tu mama pada u nesvijest. Mislim što je ljudski. ti. Ali činjenica je, znači, znači pred svaku utakmicu kad je te, na TV-u, ako igra, ovo sad igra te lige, gdje možeš gledati na TV-u, to je ono, prvo sam nervozan cijeli dan tom, a kad sam igrao, mislim, imao sam tremu, ono neku, ali nema, ti kad istračiš pa igraš, pa se zagriješ, pa, a baš te briga. Pa i promašim penal, šta mi brige. Mislim šta me briga, ali šta, to mi je nekako... Da, moraš nastaviti. Mnogo, grizem se poslije. Ali ovo je, ovako gledat, kad gledaš svoje, pa to je vratno svako. To je ono... Baš stres. <laughs> <laughs> Jel, možeš to što si rekao, promašiš penal, izađeš, zaboraviš na sve. Kako se dogodi taj klik ljudima u glavi da da uopće mogu izaći pred 30-50 tisuća ljudi i neću više nikog i ne vidjeti ništa i igrat na najvećoj mogućoj razini. Igro sam stvarno ono, prošao sam od, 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 s Olimpijom, ne znam, u Boboti igram pred pet ljudi i dvije krave na <laughs> četiri imam. Do, ne znam, najviše u stvari, poslije sam, sam to biti iskužio, najviše sam igrao tamo onaj turnir kralja na reprezentacija Hrvatske. A to je stadion sto i nešto, valjda sto i nešto tisuća. To je onako brojčano kao. Ovo igru smo mi pre 50-60, na Manchester smo igrali četvrt finale Lige prvaka. Koliko je bilo, oko stane 60, ne znam koliko. Je. Ali kad krene, mislim, to je normalno, čovjek se ono, kad, bi, kad bi izađeš, ali u biti, ti kad igraš ono... Na kraju ti dođi na isto, centra, si na teren. Još te to i diže, naravno, ta, ta, ta atmosfera, ali svi svi jedva sanjamo to. Ali. Normalno ti je trema. Normalno gledate tele, na televiziji i te još gleda ne znam koliko miliona da ne promašiš penal, da ne, ne znam, da nešto ne pogrešiš. Da, ali kad ti igraš nekako to sasvim je drukčije, Sasvim je drukčije nego kad ti sad dva gledaš pa onda ti imaš vremena... Ovo ide jednostavno, promoš ali već ide nova akcija, šta da radiš, ideš dalje. Da, i u Ima fokusu sam, si, i pa u imao sam trenera, si... evo, to nam je Stjepan Čurda, sjećam se. Svakog trenera nešto, nešta, ono, uhvatiš, pokupiš. Onda je rekao, kad promošiš, šansu. Ma nije se uopće vata za glavu i tamo, znaš, ono, joj, kako sam promošio. Pa njih pola ne kuži da je to uopće šansa. Bi, <laughs> Pa ne, imaš ti na tribini ljudi koji samo dođe tak dere se bez veze, ani ne kuži. Nego ti kad to, ti neš promašiš pa se kao ono, znaš. nego samo nastaviš, trčiš ovi par što kuže, ono, okej, okay, ovo ništa, jednak je baš penal. To, to, <gled> to znaš. Da, i to isto nije loš, to sam znao koristiti karijeri kako što ti više ono znaš kao plaćaš tamo čupaš jedeš travu onda oni vide da je to kao šansa ovako promašiš imaš dalje trčiš i, aj i nije bila neka kao ništa dobro dobro <laughs> nastavi nastavi tako da ima i, i u tome nešto ali a kad bi razmišljao tako mislim dogodi se ja, evo recimo tu utakmicu znači to je bio turnir Hrvatska je to osvojila, Čiro Blažić je bio izbornik, i sjećam se, u finalu smo igrali sa Češkom, čini mi se. I završio je nerešeno. Ladić je branio I sad penali. Penali su Bio direktan prijel na TV. A igralo se tamo u Maroku. U Kazablanci. I ja idem pucat prvi penal. I normalno obranim je lika. Onak skakuje po liniji i nešto. Izvodio majmuna. Tamo, tamo, tamo i pročito. I obranio. Ja, ono, Mislim si u jesam, bah, još je mi sad i Čiro znao je To je bilo katastrofa kako je on znao napadat. I ja odem, odem na centar, skinem kopačke, štucne. Nije mi do ničeg, ono, biti, ostavljam se nogom. <laughs> to je to. To je ona tema. I gledam, kušno i sad laje, ja. o, Mi izabijemo, oni zabijemo. Mi pronoše, oni pronošem. mi da, da. I Traje to, traje, Bog. Ja onako skinio sam. Da. Kad trči Srebriš, kao, jer ja, su svi, i sad i ladić ide pucat. I oni ne kužnju da sad ide sve ponov. Mo, mo, moram ponovo ja A pa ne, i Srebriš trči. Plači se, oblači se, pucaš penal ponovo. I o, ja mislim, ko puca penal? Da sad pucam polo, da ponovno da mi obrani. Dva, dva penala mi se stvarno nisam u karijeri sam promašio za par penala. Baš sam dobro pucao. Ali sad sam jednom promašio sad mi je vatra. I, a Čiro, nemoj da te Čiro vidi. <laughs> da si da se poskinio ja cijeli. Ja brzo oblačim. I Ladić nešto zabije i sad kao idemo dalje. I ja stavio ovaj opet tamo, da, skakući. I pročitam, ali sam nabio ko konji. I, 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 i zabije mi Ladić, obrane mi osvojim. Aj, reko, super. To je, to je ono, nije, nije lako, pa imaš ti Ronaldo, ovaj, recimo, Brazilac, jel? On je bio svjetski igrač, napadač, ali nije pucao penale. Pucao je, ali vidi, promaši, promaši, promaši i prestoje puca. Znači, nije, može, može biti svjetske klase Neko napadač, ne ali nije to... za penale penali su sasvim nešto drugo, moraš biti skoncentriran, moraš imati neku svoju, svoju taktiku. Ja sam imao najjednostavniju taktiku, što mi je stari, moj stari bio golman, kaže, te gledanja, rastavljanja, zaletiš se, neku stranu si odredio, naravno gledaš ga, ako je baš krenju, pol sata ranije, pa neš puca tamo. Ali kad je ti zvekneš dobrim plasom, oštro, onako, čošak, dole, ako te on pročita i baci se tamo, i, i rukom, i čupa, iz, iz, tamo iz onog čoška, onda je obranio, čestita. Da, žena, svaka čast. Ne. U tom trenutku... Ima recimo šukeri, oni spucali gore u rašlje. Ja nisam u životu šutio penal gore. Tu treba tu mala dekoncentracija, malo samo tijelo ode, ode preko. Da, da, i to uvijek kako ode preko, ode nemilo preko. A ovdje, ovdje si dole siguran, pa ono na kraju, ako te kaže, prešli, sad puca i po sredini. Ja sam recimo što najgore, došao sam u Monako i ovaj... I prva utakmica smo igrali u gostima, smo pobijedili, tamo sam dao gol, pobjedili smo 3 i sljedeću kod kuće igramo sa, sa Mecom. I onaj neki, kak se zove, pozna golma na visoko, na visok dva metra ima a na a, slučionici normalno, Ari, Trezege, ono sve neka, i beba, Viktor, znaš. ja došao, do, misli, došao sam na neka velika vrata kao prvi se raz Belgije, znači nisam neki levi reprezentativac, i tako, platili su me puno, i sad, Jean Tigana, trener, i on prije utakmice pita, ko će puca penal? Na toj prvoj što smo igrali, nisam niskužio je to pitao, ko će puca penal, što je osokoljno zabio prošli gol, ja odmah ruku taj sam. Kaj može. I ko za vraga penal. 0-0 penal. I tu sam prvi put užio. je A tu su počeli polako to po sredini kao pucali. Ja ga gledam, dva meta čovjek ima. Kako se baci na stativije. Ne znam, ono, baš sam se zbunio, a, a prije tog sam gledao, baš dan ranije na televiziji, neka utakmice. ovaj puc, na ono, zaletio se i po sredini. Ti ja razmišljam, oću, neću, stojim, što je moj kum glava iz Olimpije legenda pričao nije nikad pucao penale i onda tog sam se sjetio kad sam išao prema lopti kaže a nekad je bilo u tim nižnim ligama završio nerešeno pa se pucao penale sad njega, njega izabra da puca penale kaže on ja idem prema golu kaže gol sve manji, a gol man raste, ko King Kong. Ja stao, gledam, ne, znam, di, di, di ta lopta može uopće proći. I normalno, kad zaletim se, rastavim ga, a pokraj golo I tak sam i ja idem prema golu, ono, gol sve manje. I nije ti sve jedno. I krene mi, stvarno sam po sredini, onak. nisam prejako, znaš, da ne bi ga prerano pogodio i što je, bacio se čovjek i ono, aj prošlo. Ali to je, to kad pucaš po sredini, to je toliki rizik da ti ostane golman prvo, drugo, to znači da nisi siguran. kao što ja tu, tako nisam još bio siguran u sebe i idem pa ću sad šutniću ili ono, vidim žvajznu i puno posred gola. Na, zapravo se nadaš da će on Iako putit. sad golmani, da golman sad imaju, koliko vidim, Bace se, ali probaju, Još probaju, uvijek nogom hvata. Probaju malo ostaviti ako slučaj. Pogotovo kad su penali, onda prva, prvi ili drugi penal, uglavnom, ako pucaju po sredini, pucaju prvi ili da, da, da. prvi. Onda ono kao golman će može se bacit prvu. Ne. E sad su i oni normalno malo okrenili. Tako dakle, da, na kraju malo i sreće moraš imati sreće. Gledao sam da je neka psihologija da ako se puca i zadnji da dosta često su znali pucat po sredini jer golman u tom trenutku mora ili obraniti i tako, on mora izabrati. I onda se baci negdje čisto da bude na njemu da je on odlučio. Tako, ali je bilo situacija, ono onoj bivšoj, bivšoj Jugoslaviji, finale Kupa Jugoslavije, ona Crvena zvijezda igrala s nekim Radnički, sjećam se, komali sam gledao i ono Pixi Stojković puca zadnji penal. Ovi zabili, ako ovaj promaši, zvijezda, radnički niš, ono sve je kao kupu. Ne, ne, nemoguće. Ne prikosno, ovaj. i Pixi, naravno, puca i zaleti se pod bode i kosto I uzme i ovako. Iznese i ili je bio zadnji. A sad je ovaj razmišljao, sad je zadnji, ovaj se mora baciti, <laughs> a ovaj se, sad će ostati. A normalno ovaj je bio, njemu niko smije ništa reći, ali Može se i to dogoditi. Šta ti je Sajmo. bilo draže, zabit slobodnjak ili penal? Ja sam volio zabija gol, meni je gol, kakvi gol sam onih pređe liniju, mislim, to je... Penal je isto, penal, moraš ti zabit penal, nije svako za penal. Ne, ja nije lagano, definitivno Slobodnjake nije sam isto pucao, vježbao sam, bilo je, bilo je puno igrača koji su isto znali pucati. Daj si kakvi status imaš, normalno, kada dođeš negdje gdje je ovaj ispred tebe, on puca, ne smiješ ni pogledati možda i ovim ekipama, gdje su Ronaldo i Messi, možda isto još neko puca dobro. Pa kad je Ronaldo kad ovdje... došao u Juventus, a Pjanić je bio nenormalan na da. slobodnjacima, Pjanić više nije smio pucat ni jedan, osim iz nekih ono glupih, sa 35 metara iz kosa kod auta, jedino je te pucao, sve ostalo je doslovno morao. Pa su se od... ovi svađali, Messi, Neymar i ne znam koji je treći. Ambape, s... u PSG. Pa stvarno se svađali, da. Ko, će, ko će penal, ko, će, ko, će penal, ko, će ko će ovaj, ko je da, nevjerojatno. I ko na, ko, na, kraju odlučuje? Da li odlučuju igrači među svojim? Pa ja mislim, ja tjener. kad sam došao sad na kraju karijere, ja došao u Osijek i sad Igor Citanović, Cvita, mi smo super, i dan danas smo super, i on je isto igračina bio, strijelac, i sad on je pucao svuda penale i to se. ja to sve uvažam, ali ja sam ono dobio prvi kapetan i onda je njega, i onda u zadnji tren ga je Novalić, ovaj pokojni predsjednik, isto dovi i njega. I sad mi, na neka prva prijateljska vamo tamo i penal. On je pucao isto i u Dinamo i mislim, stvarno smo i prijatelji, to je onako pričam više kao anegdotu. I on uzeo. I sad ja neću tamo da napravim taj skandal, nije ni on razmišljao u tom smislu da on sad meni uzeo, nego njemu je uzeo. bilo da, da. Želi normalno, jer je uvijek pucao negdje penale. I otpucao, on i završi, pobjede mi neko selo tamo, 8 0. nebitno. I sad mi poslije na cugi, a kažem, cita, vidi, nisam htio ništa reći. Uzeo nemoj... si sad ja tebi, tu mislim, uvažavam ja tebe, ti te, mislim, došao si, tu sam ja penale, <laughs> Nije on je odmah rekao, joj, nisam uopće razmišljao. rekao, a vidi sad, ti si isto, što, ja najbolji strelac a, i tako dalje, znači, ja ću pucat, ja promašim jedan tip, ti nastavljaš. Ti pucaj dok ne promaši. Ja, el puštenog, je, dali ruku i sad sam nisam jedan promašio. <laughs> e, a to se meni onda, to se meni dogodilo. U klub Briž. Ja došao u klub Briž, kao prvi stelac Hrvatske, došao 95. i 6. U klub Briž i sad ja normalno desetku mi dali, ono, znač, kao neka zvijezda, vamo tamo i sad penali, ali imao taj neki Lorenzo Stalens, igrao čovjek tri svjetska prvenstva, znaš, ono, tamo je 15 godina u klubu, puca čovjek penale. Ja kažem, ja pucam penale, mislim, kužim. Je, ja, znaš, on je vamo tamo i on nas, trener, znaš, mene, njega. I Stanić je bio, i Mario Stanić je bio. I pucao bi i on. Ali, dobro, nije on toliko forsirao, Nadam sam ja više onak bio za penale, pa nije ni dirao. Ali uglavnom, kaže meni, kaže trener nama u slučaju Uniska, puca, pa ćeš kad promaši ti... dolaziš na red. 15 penala čovjek puca. Vodimo 3-1, ono penal, ja mislim... Promaši. Ne bi ga, ovaj ga ne bi dao. Promaši, ja. Navijam da promaši, ja. Igramo, igramo zajedno, ja navijam, rekao, aj promaši više jedan. Imao je naš, naš zaletice. se. I, i, on je onak pucao gore. zaleci se, šivne u gore, u rašlje. Nemaš ne može ga. Ne može nijedan je promoš. Sad su imali neku godišnicu, uvijek me zovu tamo u te briž, pa izvedem neki početni udarac. Tak. I, I sreo sam ga baš i onda pričam o tome. Ja kajem, je moći vjerati da sam neke pena... Ne, ono kad je 0-0. I... Da, da. Nego ono, vodimo 4-1, šta, šta ti je promoš, ti je I svaki put zavijem, sam se smije. A te, Ili ono kad si nakle, mislim, to je, podsvjesno ljudski. naravno, želiš na ti klupi, doći na red. Sjedim na klupi i sad kao ono, šta navijam da ovaj moj centar pozabije pet golova. A pa da ne, nikad više ne vidiš igre sljedećih pola godina. Normalno da ne možda ne želiš zlo, ne, ne želiš mu da, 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 se, da se ozlijedi, da ne znam, ali... Ali da, a, nekako ali da žulj dobije. I onda normalno, da, gol, skače cijela klupa i ti kao sam. <laughs> ja, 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 u sebi misliš, je, ja, nema mene još pet kola. <laughs> A što je tako, to je život. Je li brijež, klub s kojim si u, u najboljim odnosima od stranih klubova? Je. Bio? Jer oni su te izvali i na svoje tekme, na otvaranje utakmica, konstantno ste u kontaktu. oni su, ovaj, to mi je bio prvi inozemni klub. I stvarno sam provio tamo dvije prekrasne godine, jako i uspješno i bio sam prvi stras jak lige, ali smo mi tamo osvojili i prvenstvo, i kup, i super kup, i, i, a nisu jedno devet ili deset godina nisu ništa osvojili. Tako da, ovaj, Mislim da, onda šta, dogodilo mi se da mi se Sara rodila tamo, Belgije, znači ona imaju i belgijsku, nema, nismo uzeli državljanstvo, ali u putovnici rodila se u Belgiji. Briž, je piše. Na, na, na osobnoj stoji putovnici? Da, kad je bila mala, došla negdje, ne znam, koji četvrti osnovne plaće, još vidiš šta je? Ne znam šta je, Bog, aj ti nastavi, ja te slušam, nešto puca. I sad piše kao Br, u g g I ona došla kućima, žena viče. šta je bilo, plaće, čujem da je nešto. Rekli su mi školi da sam ja rođen u Francuskoj. Briž, briž je nije u Francuskoj, u Belgiji. <laughs> Učiteljica je rekla da je iz briž, ono, briž, zvuči kao. Nije brižu u Belgiji, briž je Kako oni uopće kažu? kažu? Oni kažu bruhe. Bruhe, oni su, su flamanci. Znači, u Belgiji su... igrao sam ja u standard liježu, znači u toj, imaju, oni imaju Valoniju i Flamaniju, jel? Valonci pričaju francuski, a ovi pričaju uh, taj nizozemski, flamanski, flamanski, nizozemski stvari, isti kao nizozemski. I ovaj, težak jezik, naučio sam ono malo, počeo mi tamo nakon dvije godine ulaziti u uho, ali sam onda otišao onako. Ja ali, ali me, ali sam, to sam htio reći, kad sam došao tamo, onda uh, taj klub briže jedan od najvećih, možda najveći, sad je trenutno najuspješniji u Belgiji, stvarno su veliki klub, ali oni su uvijek bili kao te držali su do toga. strani igrač kad dođe, ja sam prvo živio tom knoke, knoke, kraj Briža, to je onako prekrasno, to je, čovjek ne bi rekao da te spusta dole, znači plaže, more, dobro, more nije ono lijepo ko naše, je li ocean, ali plaže pješčane i bogat, bogatstvo veliko, to je neki taj dio gdje su sve neki, milijarderi žive mislim predivno i onda sam, prvo sam živio tamo tri mjeseca ali oni tebi čim dođe neki stranac jedan čovjek iz kluba je zadužen za tebe prva tri mjeseca ide snovamo ide s tom tamo učite možda neke šta god ti treba ono od policije do vama, vozite na trening dovozi i tako to i dan danas drže do toga i onda sam s tim čovjekom Altene, emil sad je pokojni i s njegovom obitelji ostao prijatelj i do dan danas, on je bio i u klubu radio. Preko njega sam upoznao puno tih belgijskih belgijanaca. A i malo me to, mislim, veže. Mislim, čer, kad mi se rodilo tamo. A, da, da, eto. A imao sam taj uspješni dio iz karijere onda oni, mislim, ne mogu ja reći, meni i ovi drugi klubovi, tipa, na ono, na, to sada preko Facebooka može uvijek čestitaju ti rođendan, valjda imaju to, te datume zapisane. Ali ne na ovom nivou da me zovu. Da, da je, Mislim, baš ovo je stvarno, povezanost velika. Stvarno zanimljivo i ne znam kak bi to uopće nazvao. Naravno da mi je čas, naravno da mi je drago. Prošlo, ne znam, 25 godina i zovu te tamo da izvedeš početni udarac pred 35 ljudi. To da, je i oni se To je, to je stvarno neko poštovanje, sve, plate ti avionsku kartu, dođeš tamo, izlaziš van, cijeli stadion ustane, skandira, mi se stvarno predivno. I usput vidim tamo te ljudi. Baš volim otići u Belgiju. Tak neki svaki četiri, pet godina se dogodi da dvije, tri godine, četiri, da ode. Koja ti je promjena u razmišljanju onda iz takvog kluba i tamo gdje nisi bio uopće toliko sretan i ti je bilo kritično? Kaka sjećanje imaš na to? Gledaj, nijedan igrač nije do kraja sretan kad ne igra na primjer, u ovim nekim klubovima, šta ja znam, i u Galatasara, i u Sportingu, i igrao sam i nisam igrao. Onda normalno kad one, one, mjesece kad ne igraš, kad si na klupi, pa ovi smjene trenera kod kojih si igrao, normalno dolazi novi trener, dovodi svojih pet novih igrača, vjerojatno iz nekog države iz koje je i on, i ti odjedno padaš ni kriv, ni dužan, nekad u neki drugi plan. E sad, naravno, imaš ugovor u velikim klubovima dobre ugovore živiš super živiš u super stanovima imaš lovu a kao ono i onda ti neko kaže a šta te briga te na klupu na tribinu čelo nije tako nije, a, da. mislim normalno to ti je sad normalno da imaš kad si potpisao a sad hoćeš ovo da igraš znači. da, da. a ja sam evo to živo istina ja sam imao četiri godine ugovoru u, u monaku Imao sam tog Lučano Donofrio, taj menadžer, on je naj, najveći menadžer bio u to vrijeme i dan danas je jak. I ovaj, i on me odveo u Monako. Stvarno, mislim šta, četiri godine ugovor, miran sam, kak bi rekao. I sad, nakon dvije godine, prve te dvije godine stvarno smo imali uspjehe, imali i igrao sam čak i dosta, s obzirom kakva je bila konkurencija u ekipi i ti ga nam cijenio, a koji sad je ti ga otišao nakon druge godine, oni su dobili Simona, Simone, a vidim ja da nisam, jel, pripreme cijele, nema me nigdje, i ja zovem, naravno, u panici. U Čano, traži mi klub, vamo tamo. Kaže on, čovječe, šta je, ne kužim, sačekaj malo, neće niš čekat, čuju, zovu mene i drugi klubovi, jel, kad sam ušao u Veronu. I onda on rekao kao, Baš tako je kao Ali Robert, je lijepo? Je, rekao. Monte Carlo, sunce, Italijano. <laughs> belissimo, je je, belissimo, ne igram čovječe. <laughs> nije, il, il kužiš <laughs> šta ti ja govorim? Ne igram, hoću A dobro, onda ajde. Je li kaže, il sjeda lova? Sjeda, sve sjeda. Ako nije prvo... Al sjeda mi ja na klubi. <laughs> Ali ja na klubi. Pa kaže, di ćeš u Verona, on htio se još malo serijevat, znaš, kao, Prandelli bio trener, ono. Pa i onda je serija možda bila i najjača. A je, ali on meni objašnjavao, mi je dobro, je Verona, čak su i uvjeti, ok, sve, normalno neće, oni to preuzmu sve, ali kaže, to je klub u, u seriji, ja ću se boriti za opstanak. Da, da, da. Možda ćeš igrati, ali vidit ćeš šta je to, muka Isusova. I Bog tako je bilo, tako se, nismo prije pet kola boda dobili. Idemo u Fiorentinu, sjećam se. Ovo, idemo, dolazimo tamo, Batistuta još igrao je onaj buk, te i, mislim, u Interu igrao Vjeri, Ronaldo, ovaj pravi, Rui Costa, da, dolazimo dolazimo i sam mjena. I bio i Šeri, Anthony Šerić je igrao sa mnom, isto i Tonči Žilić. Tri Hrvate Veroni. Sad mi dolazimo, ovi dolazimo, oni su bili malo mlađe, ja već ono iskusni, malo, ja skoro 30, oni su bili, ne znam, 20 i sad mi dolazimo na stadion Frentine, a ovi navijači Frentine plješu. Ne bit nam ono da uu, uu, stiže naš bus Verona. A mi prva četiri kola, ona se izgubila. Kažu, vidi ovi nama plješu, njihovi najjači nama plješu, oni budu sičani. Ja kažem, plješu, normalno da plješu. Bili tri boda. Stižu, stižu simpatični gosti, ja će nam pet komada, pet jedan. Kako si znao? Pa ne, ne, ne. Ne, plješće, je sigurno. Pa kaže, plješu, simpatični gosti stižu. Kaže, dobro si rekao. Ali u Monaku si isto, Henri je bio, bio je Barthez. Barcelona. Bilo je, bilo veliki, tamo. veliki, Viktor Igbeba bio, nigerijski upstivac, Jafet Endoran, triput put preistrijela s Francuska, mislim. I onda smo igrali, recimo, kup, bio je, oni imaju ono isto kao kup Francuske, onda imaju isto neki Fanta coupe. A, Liga kup i, i kupi? Igrali smo Ligu prvaka, došli smo do polufinala Lige prvaka. Tamo si i zabio. Zabio sam Juventus gol, to mi je ono uspomeno, ali kažem, na četiri fronte, onda to čovjek ni ne kuži. Možda ti sad pratiš prvenstvo, pa recimo jedan od nas tu baš i ne igra toliko, ali igra vamo i igra u kupu igra. A. I on, jer oni to isto gledaju, igra se u srijedu, pa se igra u subotu, pa se igra u srijedu, pa se igra u utorak, pa se igra u srijedu. To je, pa onda reprezentacija je upadna, skoro svi reprezentativci nekih država, pa aj tamo, pa aj vamo. Pa više sam bio avionu nego, nego kod kuće majke mi. Znači, to je ono... A bilo je. Bartezi, Bartezi je tad, tad furo sa ovom Lindom evangelistom bio. Bili su u braku. A bili smo baš dobri, onako. I ovaj... I žena moja i Linda se družili, išli smo na u restorane, na večere, baš... I okej, okay, a on je totalno, ono, Luđak, dobro je, dobar je, super je ovako i voli igrat, ne, on na treningu nikad nije branio, sam sam igrao. <laughs> Onda ovaj bra, brane dva rezerva, on igra, ne znao bi igra što ne igra. Kolika je razlika vidjeti tipa kad si gledao Anrija, kad si gledao Trezegija, Barteza na golu? Ja, pa dobro vidjelo se odmah, oni su tad imali recimo 21 godinu, to je bila 98 recimo, oni su bili prvaci svijeta, šta dalje priča a, a njih dva su igrali. I to je ispod splet okolnosti. Eto nekad se moraju postrećiti. Ja sam bio prvi Belgije, taj Lučan Dunofri je živio u Belgiji, bio jako povezan i jak u tim klubovima Francuske, recimo s Marseljom s Monakom, u Italiji je bio sinterom i vamo tamo. I onda je krenulo četiri kola, neka prva četiri kola Francuske lige je počelo i u Belgiji, još nije ni bilo ni počelo. I onda. Oni su ta prva četiri kola, ne znam, dvije nerešeno, dvije izgubili i malo su se bili uplašili. Možda su, možda su, možda su još pre mladi, možda im treba jedan iskusniji, uzniji još i tako dalje i tu je upo ovaj s pričom mene i gledali me neke dvije prijateljske, neki turnir i tamo počelo prvo kolo Belgijske lige, oni odigrali nerešeno, ovi mene dođu gledat i ja dam tri komada. Čet, pobjedimo 0-4 u Gentu, jadan tri, head To ti isto se mora baš sve... Da, posložit uz, uz, sve je to ok, kvalija, ali morate se malo po, i postrećit. I onda su odmah ostali, nema. to je došlo, to je bio najveći transfer Monaka do, do nedavno. Mislim, jer ja su to napumpali. Oni, onaj Anderson im je otišao u Barcelonu i oni su kao, sad čekali, još kup, moraju nekog još kupiti. Tako, nek, nekad moraš baš upast u to, u to rupu. A, a anegdota s Bartezom, to mi je najče On je, ono rezuje rukave, znači. Imam njegov dres kod kuće. Izrazan ili? Pa ima da, uvijek on dođe Adidas, a on, on sa škarama. On sa škarama je svaki dres, on je uvijek kratkim branio, ali ne sad da on njima kaže da oni njemu naprave, nego oni njemu šalju duge on napravi kratki. Duge sa so onim, jel, zaštitnim, a on, onda on reže. S znači, kojim sto puta sam ono drži, on drži i ovaj, on ja mu prereže, znaš. <laughs> Ali što je zbio tu prvu utakmicu, u, u igrali smo u Lyonu. To je isto bila jedna dobra anegdota, došli smo Muhamed Konjić, repstivac Bosne i Hercegovine, igrao je sa mnom u Zagrebu. On je otišao svojim putem vel, iz NK Zagreba u Švicarsku, u Luzanu, a ja sam pošao u Briž i na kraju su mene kupili kostelica, njega on je stopera igrao, treba im je neki stoper za skoči, visoki i uzeli su i njega i onda smo uh, pošto smo zadnji, zadnji dani prelaznog roka su bili uh, do trideset su bili a do negdje dvadeset osamosam smo mi to na brzinu sve završili morali smo prijaviti za ligu prvaka vamo tamo uglavnom to se sve brzo odigralo i znači pošto sam igrao subotu nedjelju tamo to je bilo u belgiji i onda sam letio ponedjeljak i utorak su brzo oni Ovaj napravili lječnički, ja potpisao ugovor, a u sredu je bila ta prvo kolo se igralo, odnosno njihovo peto kolo, u sredu se igralo u Lijonu. I ekipa već otišla bila, sama mi bili na lječničku, ja i on potpisao, ali kažu oni idemo i kao letimo i mi kao tamo. I mi, mi nije računalo da ćemo mi tamo uopće igrati, i sad u slučajovnici ne znamo beknit francuski, konjić ne zna ni engleski. Normalno. Je zna svoji. Da. I sad ja, ja, ovaj sjedi kao tu neki njihov u slučionici. Sjedim ja i konjić. Ovaj meni na ti ga na priča na francuski, ovaj meni na engleski, a konjić na krleski. A ovaj je već stavio, ima, ti ga nastavio stavio onako papir, znaš, sa imenima sastav, ali on stavi B bar T, on je sad napisao gore S, S u napadu je S i, I K neki, ne kužio mi da smo to mi. Prvo nismo ni trening napravili. <gled> da, da, Nema logike uopšte. Nije nam čak ni rekao, znaš, onda nam malo, nego ništa ono, htio nas valjda... Bacit u vatru. Pa ne, htio nas je da nas opusti sad, da nama priča, znaš, pred utakmicu, da, da ćemo igrati, možda bi nas opteretio. Mislio, Uglavnom, ja sam bio spremno da mi krećemo s klupe, pa možda ćemo uvući, ili tako. To je i i konjištva zmišlja. I sad ovaj nama on govori govori, ovaj ja prevodim, prevodim. I sad, nakon nekog uvoljnog te taktika i svega, znaš, kaže on. kaže, a ti, ti vidiš, ti si gore, gore špici, ti moraš otvarati ovo ono. Ja sad kužim da on ovaj gori. <laughs> <Kako? Da>, kad <laughs> Kako ja ono više ni ne prevodim, sad pričam meni, na. Kaže... I sad on za, konič, za koničaj, ovaj meni dok je isto za koničaj, i sad ja konja, konja, malo onak bio paničar. I ja kažem, konja, viš onaj s, gore, to sam izgleda ja, a ovaj k, to si ti. Kaže Ko koji ja, ne mogu ja igrati, pa nisam ja spreman, prije on nisam psihički spreman. Još ga stavio ovaj na lijevog stopera, a on je dešnjak, ja i hvala Bogu, stvarno je ono 13. minut, neka lopta leti ja zabijem glavom, prvi gol pobjedimo 3 jedan pune, ono jedan tri u Lyonu Lyon, Lion, ono, dobra ekipa letimo, pazi letimo privatnim avionom u Monte Carlo, sljećemo u noći ujutro odradili trening sjedimo pred onim Hotel de Paris u Monte Carlo, ljeto, ujutro, poslije treninga, sjeli, pijemo kavicu, čitamo njihove novine, čika, gledamo slike, ne, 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 ali vidimo da smo, znaš, <laughs> Vi ste. Naslović, pehar konić, novi, znaš, ono, euforija, pobjedilo se, slike neke, gledamo, ja, još ima ono, znaš, ono, sjećam se, ono velike, one, kod drvo, ono, Aha, što, što drži novine, prolaze Ferrari, znaš, pozdravljaju da se ljudi u Monte Carlo, Ja šutim, šutim i kaže meni konja, bosanski, znaš, kaže. Robi, robi, šta je? Gde uštipne me, gde uštipne me, gde uštipne me, ja ovo sve sanjam, jel ja ovo sve... Ne, ja ću reći, bio rat, bio je rat, prošli smo Zagreb, Osijek, ovo, ono, aj malo, i ovo, i ovo smo već bili sretni da odemo malo u Belgiju, a, a ovo da ti se postreći, da dođeš jedan takav klub, mislim, i, i usput, takvu zemlju. Pogotovo što je takav grad. E, a na toj utakmici počeo sam stvari pričati o Bartezu. I sad prvo prvo je završeno 0-1. Ja dao gol, ja sretan, ono. Ulazim, slučajno ono, skinem majicu i idem na WC tamo. Skrenem. Kad onako potušujem, a čujem ja tu sam bio u u WC-u i ja izlazim van, ali vidim nešto, neko, neki dim. A. Ja onak pogledam malo uljevo, onak po tuši. Scena je, kako su tuševi, jel? Bartez, onako razrezanih, onih rukava. Sjedi u kopačkama, u dresu, gača me ispod tog tuša, sakrio se ti ga ne, i puši. Puši, ovo. I meni je ono kao, kak sam dao gol ovakav ja kao kontakt šta je, još puši neku čudna neka, čini da, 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 Kao ono, kao dobro, dobar si. Ja gledam, ono, scena, scena za... A oni su, je, recimo oni, mi ono, znaš, idemo na večeru, šta ćemo sad, brani, za, brani za reprezentaciju, Linda Evangelista, ono, u spotovima od onih, kako se ono zove pjevača, ne, homoseksualaca, nekako se... Elton John? A, ne, drugi, ne, drugi ovaj. Nebitno. Znaš, ona što ima spot, one, sa manekenkama, i ću se. I uglavnom, sad šta moraš se obući kud je Monte Carlo, kud ideš sad, pa nemoš sad, ne možeš sad. bi Mi ono malo su sredili, mislim, one ne sad, ono odjelo smo, malo ono spicili su. Oni je ovaj, došao papučama. <laughs> Oni svoju majicu razdrzali. <laughs> Kratke hlače, ali one, znaš, ne, Išto isto odrezano, znaš, bile dugačke. da, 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 to što... pa ona mi se super jednostavna, baš i... e Onda smo i mi poslije s Pa, bilo je svega. Jel čovjek osjeća uh, pritisak kao u tom smislu, ili drugačije osjećaj kad su te pozvali kao tog nekog iskusnijeg igrača ili kad si kao mlad koji dolazi? Ti si bio, uh, puno puta si bio i kapetan Šta ti je draže u, u, tom smislu? Bit kapetan, bit prvi ispred ekipe, ispred svega ili neko ko je igrač kao samo igrač? Što za tebe znači bit kapetan? Kapetan to je jedna čast, to je jedno priznanje, jedna kruna tvog nekog rada. Znači to je za svaki respekt kad neko dobije kapetansku traku, Znači da je on lider, znači da on tu zaslužio svojim radom, svojim ne znam već je dugo u klubu, dugo je u klubu, a dobro igra, dobro se ponaša, cijene ga navijači, cijene ga igrači, slučionice, cijene ga u upravi. Respektuju, respektuju tvoju karijeru i onda ti daju traku. E to je. Ja sam došao kad sam došao u Osijek, imao sam tri, tri godine, trideset četiri ono, kad sam se vratio bio je, bili su Mali Ljubojević, Mikulić, Pranjić, mislim da je van i Grnja su bili, Mali Ronald, su bili kapetani i tako dalje. Ja sam čak rekao, mislim, ne patim ja, došao sam, napravio sam karijeru, šta me, mislim, na kraj kraj briga. Došao sam igra za Osijek da završim tu karijeru i došao sam srce, nisam uopće o tom razmišljao, naravno uvijek volim ono broj deset, da je, to mi je nekako ono u životu. A u traci nisam iskreno uopće ni razmišljao, ali recimo baš me je dirnilo i to je neki taj pokazatelj, možda peti, šesti trening, trebali smo igrati pretesku utakmicu, neku pretesku, ne znam kakvu, i znači nije trener, nije morao niko iz kluba, niko iz uprave, nego su igrači sami, jel, neki sastanak je bio i oni su sami, ono kao rekli pred, pred usta, usta ovaj, kao da je njima čas, naravno i normalno i po svemu i karijeri i godinama i svi me cijene da budem kapetan. Ja kažem što se mene tiče, ne, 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 to smo svi zajednički zaključili, mi kao sami Prebacuju meni traku i to je poštovanje i onda se tako shodno tome i ponašaš. Ima težinu, osjetiš Kako težinu. Kako nema težinu? Ti si taj koji moraš biti onda prvi u svemu. Ti moraš biti primjerom, prvi i ponašajem i igrom. To je isto recimo Erik Gerec, slavni belgijski igrač i trener. Mi je bio drugu godinu trener u klubu Rižu. I onda on došao u slučajonicu i rekao da se razumijemo. Ima neki treneri kažu kaže ono kao prvi dan priprema, svi startamo od nule, jel? Mislim, kako možemo startati od nule? Ronaldo, Messi i, i ovaj došao iz juniora. Mislim, ono kao floskula, kao svi krećemo od nule, pa ko zaslužit će igrat. Ne, on je obrnio priču i to, i to je po meni okej. Okay. Znači ne krećemo svi od nula, zna se ko je ko, zna se tko je Franki Van der tri svjetska prvenstva, kapetanaš, Lorenzo Stalens, tri svjetska prvenstva, zamjenik kapetana, Špehar, prvi cjelas Lige, Mario Slanić, vas četiri, vi ste za mene u ovoj učionici, vi ste prvi, ispred svega, sve desna ruka, moja ste desna ruka, puno povjerenje u vas i vi imate startne pozicije već sad. Već sad imate. Koje naravno i onda, kre, i onda krećete. Koje naravno, možete izgubiti. Ali na vama da izgubite, da. Od vas tražim najviše. Od vas tražim prvi. Prvi u trci, prvi na treningu, prvi na utakmici, prvi u ponašanju. Prvi... Vaša greška i ova, vašu gledam puta deset. Znači, prava i obaveze. I to je ono što naučiš. Imao sam stvarno u karijeri velika imena. Prandelli bio izbornik bio Italije, u Garoni, Tigana, u Monaku, taj Rigeres, Hugo Bros, isto tamo u Belgiji, veliki trener. <gles> Lučesku mi u Galatasaraju bio slavan trener. Sada ne bi nekog od tih, od tih inozemnih trenera, velikih, jel' Tako da mogu si stvarno puno, puno naučiti. Koliko toga možeš prebaciti uh, na svoje igrače kad si ti bio trener? Šta, šta ti se čini da dolazi baš instinktivno iz tebe a šta si kupio od drugih trenera prilagođavao, usmjeravao. Kako si ti nastupao? I u slačionici i na treningu i na utakmici. Šta ti je bilo glavno? Pa držao sam se i one. Kad, ti, kad si ti trener, imaš svoje ime i prezime. Napravio si u neku karijeru. Ti ulaziš u Oni su najgore i najgluplje što možeš napraviti. Dođeš pa ti sad pričaš o sebi. Kad sam ja pa onda oni nešto pogreša, A kad sam ja igru, kad sam ja ovo, kad sam ja ono. Znači oni već sami znaju ko si ti bio. Oni već znaju sami gdje si ti igrao. Znaju tvoje ime, tvoje prezime, tvoju karijeru. Znaju kakvi si bili. Pa na kraju izgooglaju. Znači taj dio... Uopće ne trebaš nikada trener, to, to treneri, to sam doživio da, da rade, da stano nešto spominju. Kad su, prvo drugo je vrijeme, ne može biti ono, vre, nogomet napreduje, danas je nogomet drugačiji nego i mi se moramo mijenjati zajedno s njima. Moramo stano pratiti nove treninge, nove ovo, ne možemo stano isto. Jel? Tako da, e, taj dio sam pazi uvijek da ne spominjem. A sve ono što sam naučio, sam pokušavao prenositi neke dobre, sve dobre stvari. Svaki taj trening imao i loši stvari, nije mi sviđao. Ali recimo neki trening je bio dobar, pa sam uzeo nešto od ovoga, nešto od onoga, uzmeš i to onda pokušavaš prenet njima. Onda mi se svidilo, ne znam, da ovaj to kaže tako. Da ja njima isto to prenesem, taj dio uvijek kažem. Zna se ko je kustač u ali svi ćete šansu dobiti, to je živa istina. Svi ćete izaći na teren, svi ćete ući u arenu, a ja na kraju sebi stavljam 11 najboljih jer ja izgubim tri utakmice, mene ću smijeniti. I to je živa istina. Znači, te neke stvari, onda, normalno ti to neko iskustvo dobro dođe u nekim situacijama kriznim. Nikad naučiš, jednostavno, cijeli život si u tome. Nikad ne valja ući mu oni su odmah čim završi utakmica. Ili poluvreme, Ja 15 minuta je poluvreme ali jedno 8 minuta ne idem u stočionicu. Jer kad uđeš u stočionicu, gubimo 2-0. Nebitno, gubimo 2-0. Pustiš prvo njih, oni se prvo ovaj sve kaže, oni kaže jedan drugom sami, pa se potuku, pa se posvađaju. I ti sad tu uletiš na vruće, moraš istarati trojicu iz ekipe, moraš ovako i pustiš prvo 7-8 minuta da oni prvo sami sebi, kad znaju oni kako su igrali, znaju oni sve. E onda ti ulaziš na nekoj osmoj, devetoj, već su se svi malo ispuhali ti, onda ulaziš i onda mirne glave i ti nisi vruć odmah, nego možeš izanalizirati, pripremiti i onda i dići. Kad i baš ne ide, onda, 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 onda im ono što se kaže, čak obrnem priču. Sad mi se sad ću ući, pa ću porazbijat, znači pa oni su, igramo ko konji. Ne, onda obrneš psihologiju, dođeš, uđeš, pa kažeš svjesni ste kako kak smo igrali sve, ok, bacamo samo to, ko da nije bilo, loš dan, sve ok, idemo, ajmo sad tamo, onda oni pregazuju. A nekad, igra, a nekad moraš ući i stvarno porazbija sluči ono. I to sam radio. Jel vidim da, da se... Je uvijek, drugo je kad i ne, ne, ne ide, radim. a drugo je kad... A, da, da. Pobjedili smo dvije utakmice naši, sad smo kao treću postali igrači. E sad onda, onda, ona, i to glavnog, u glavu, ovoga i ovoga, ali to ne može svako, moraš imati neki, neko ime i prezime i da ti možeš, onda oni znaju. Reagiraju na to. Da, da. Kad si ti, kao što si spomenio da si bio igrač, pa ti se nešto znalo svi to trenera, a nešto ti se nije svidjelo. Da li si razmišljao o tom šta sad igrači misle o tebi šta bi reko koje su tvoje te dobre stvari a šta neki mrze kod tebe ma ne znam to je to malo pitanja za njih Poku, uvijek pokušavam dobro ja sad pričam ja sam više imam više sam sad onako tu menadžersku agenciju ali recimo i, i tu kontaktiram s igračima pričam s njim i tako dalje ali recimo kao trener krivo mi je malo ovaj, što se nisam malo više sam uh, dao i gurao u tom trenerskom poslu, ali mislim da ne ispadne sad prepotentno ali mislim da imam nešto i gdje god sam u tim čak i male sredine ali gdje god sam bio sam, sam napravio neki rezultat podigo i momčad i, i ličilo je to na nešto i držim jako puno do discipline jer bez toga nema ništa red radi disciplina ali može i naravno i šala može i sve kad je ali ono kad, se, kad radimo oni već svi znaju. Kad radimo trening, radimo. Kad igramo utakmicu, igramo. Ako treba, idemo poslije zajedno na večeru, idem ja s vama do ujutru, do ujutru, ako se može, ali kad radimo, radimo. Poštem ja vas, poštite vi meni, odradimo trening, pa ćemo onda poslije. I onda oni to prihvate. Prihvate sve. E sad, normalno, e, igrač koji ne igra, uvijek ne to. Vjerovatno, uvijek ima igrača koji, koji trenera vole koji ga ne vole ne volim te naravno kad, kad mi ne daš da igram mislim ne moram te ne... ali ka, ono koliko sam pokušao pokušavao sam uvijek biti barem pravičan pa kad nekog i ne stavljam pa onda s njim i popričam e, bilo je puno trenera sam prošao koji ono izbacite iz ekipe ono ne gledate više ti na treningu a ne dobiš, ti, ti sad više nisi u prvi, dana. nego i prvi 11, kuviš, ja se sad trudim da c, ponovo tvoje povjerenje ovaj, steknem i ja sad na treningu super igram, dam pet golova na nekom na neki kad igram ono, koji on kao gleda, nije vidio kao ima veze, nisam, nisam, ti u prvi 11, ali... Obrati pažnju, bar ne Obrati sam zabio gol, reci bravo. Mislim. Meni se to događalo, meni je meni je do, došao recimo taj Lučesko, vidim da vidim kako radiš, vidim da treniraš, nastavi tako, val, doće valjda šansa, ova dva su sad ispred tebe, igraju, ne igraju, ti sad na neke zabijaju, da, ali da. vidim da radiš, i, šta, to, to neš košta, e, tak, tako pokušavam, Pokušam e, pokušavam na taj način, vidiš da ovi, vidiš da sad igraju dobro, vidim da dobro radiš, i ja ovima što nisu u prvom planu, I, uopće me ne zanima, ja gledam trening, Ovaj što je u prvom planu i ovaj što je u trećem planu. Napravio je dobar potez, istročio je dobro, šutnio i zabio je lijep gol, bravo, majstore. A u subotu ne igraš. Ja imam svoju ekipu A, koja je povijedila tri kola za redom. ne znam, jel? Sve dok ne dođe prilika. Ali gledam da te onda barem ubacim, pošto si dobro radio, zaslužio si jako, mijenjam pa ću te staviti. A onda kad ti uđeš, zabiješ dva gola, šta da ti ja neki drugi. Pa to tako, ne, nema. Jer ako previše sentimentalno gledaš prosto onda to nema tu ništa. je sad priča sa, i sa agencijom i sa svim poslije karijere. Di se najviše vidiš? da malo sam. Šta ti najviše Malo paša? sam ševerio uh, svega i svačega. Prvo mi smo odlučili, se, rijetki su ti ovi igrači su otišli iz Osijeka da se vratili živiti u Osijek. Ja sam se vratio, to je bila jednoglasna odluka supruge, mene, djece da bi se svi vratili u Osijek i Osijek je tada u to vrijeme i kao klub i sve, bilo je stvarno katastrofa i financijska i svakaka, maltene se trebao i raspasti. Tako, završio sam tu prvu EFA licencu trenersku, ali nisam se do kraja, ni, malo mi je bilo više i od putovanja, ako krenem totalno u taj trenerski, morat ću ići vam i tamo i tu sam malo, eto, nisam znao da li bi uopće, išao sam, polagao sam, ali nisam uopće znao da li bi se s njim bavio ili ne Daj. bi se bavio tako. Onda sam, ali... onda sam čisto malo ovo počeo, to je neke amaterske klube tu blizu da ne moram negdje seliti. Ali da sam, mene je taj, taj menadžer pitao, kaže Robert, ako ti želiš biti trener, znaš da ću te ja gurati, prati koliko god mogu. Ali moraš znat da je trenerski posao, koferi, spremni, spakovani... I opet si tamo tri godine, gdje ja ovdje sam sad bio, osam godina vamo, tamo, ljevo, desno, šest zemalja sam prošao u osam godina. I on tamo, ajde, di ću sad. Ali sam položio i nek, sam položio i neka imam. E onda sam uspod, naravno, ta neka poznanstva, pa sam se bavio i s tom agencijom, čak sam neke tako transfere popratio i, i, i posredovao i tako dalje. I onda se dogodilo to što se dogodilo, zaista uopće nisam razmišljao o tome te neke dvije tisuće deset klub se treba maltene ugasit glavaš e, predsjednik kluba i ta uprava što je bila bubalo e, gradonačelnik oni su jednostavno kao odlaze iz kluba i tu je sad trebao neko uskočit i biti ja sam bio e, gordan Matković je trebao biti direktor kluba kao direktor je tehnički i on je mene pozvao da budem sportski direktor nema novaca, nema m, ništa, ali ajmo kao, ajmo pomoć, bio je Dumančić, pokojni direktor isto u klubu i sad oni bi htjeli da ipak neko to preuzme, da ne, sad ne propadne taj klub i tako dalje, ja kažem dobro, bit ću sportski direktor, pomoć koliko mogu, ako bude išlo, išlo ostaću struci, jel, znači ja ću birat trenere, birat ću dovojiti igrače, tako ako to me je zanimalo. E, sad šta je? Odlazi uprava, glavaš i gradonačelnik i logika. Nisam ni razmišljao o tom. Neće niko da bude predsjednik kluba. To je trajalo jedno tri mjeseca. Ja sam tri mjeseca čekao da počnem raditi. Da, stolica prazna. Nije niko htio. Svi su razmišljali. Naravno, odlaze odlaze ovi pa koja će budala biti predsjednik. Da, da. Neće biti love, neće biti ovoga, neće biti onoga. Da, da. I to, to je trajalo jedno dva, tri mjeseca. I oni su, ja sam sjedio u kancelariji, oni zovu e, pokojni Mile Dumančić, predavno zovu Bubalo, gradonačelnik pokušavaju nekog, pa zovu ovoga, pa zovu ono neke te poslovne gospodarstvenike, kao ajde budi, pre... ja slušam na razlasu, neće niko. I ovak sjedimo i kaže, i sad Mile Dumančić ovako djedno kaže, a ide ta skupština neka, treća već, ako se, ne, ako se na toj trećoj, onda više gotovo, ne znam, sve se raspada. I on kaže, kaže, zašto Špeha ne bi predsjednik? A ja slušam, tri mjeseca neće niko da bude predsjednik. Ja kažem, pa dobro, šta sam ja, kreten, kon, neinteligentna budala, ne kužim. Ne, ne, sjajna ideja, bubola. Da, daj, ajde, ajde, ostavite se. Uh, ajde, tražite si tamo nekog, rekao sam, bit ću sportski direktor. Ako hoće, tak neće, neće niš biti. Ne on stvarno. I tamo je u to vrijeme počelo biti ono kao budeš, trebao si, mogo si biti izvršni predsjednik. Kao izvršni, kao radiš i, i dalje ovo, ali ćeš biti kao, znaš, ko for, samo da spasim. Na, sam da su me tu nagovara, nagovarali. I stvarno sam ono, srcem, da za klub, da ajde idemo to proba spasiti. I uopće to ne žalim, jer sam na kraju prihvatio to časno, radio sam časno, bio sam predsjednik, pa i to je časnik kako ova kapetanska traka, uh, da budeš i predsjednik kluba. Nisam ništa ukro, nismo ispali iz lige, nisu nešto mi plaće, pre, previše dobro smo se snalazili jedno-dvije godine, ali sam vidio da to ponovo, Jednostavno to ne, ne bilo nemoguće pratiti onda sam na kraju ovaj, odstupio ali časno, pošteno i ja kad sam odstupio jedno pet mjeseci nije bio, niko, nisu mogli naš predsjednik. Na, opet niko poslije je niko Josić prihvatio poslije mene jer takva je bila situacija, ali ja svako mene su znali reći pa šta ti je to treba. Znači časno, pošteno sam to prihvatio, jednoglasno izabran. Na skupštini bilo sedamdeset ljudi pošteno sam radio nemam nikakve repo za sebe i kad malo onda na kraju to sve zbrojim u tom klubu sam, ovaj, to je bio moj matični klub sa deset godina kad sam došao u Osijek bio sam pionir, junior, senior kapetan bio sam najbolji stelac Hrvatska dva puta odresujem NK Osijeka bio sam i predsjednik kluba ne znam da li, to, da li je to uopće iko to sve u jednom a što se tiče i prezimena špehar tri generacije špehara slavka dine mene ponosan sam na to kao igrač kao osjećanin i svakom mogu u oči pogled što se tiče enka osijeka i ponosno reći da sam to i sve bio i da sam tu igro i da sam se tu rodio i da tu živim to je ono što ja Bogu, a uvijek su neke priče ove one ovo ono zašto kako tako to su sve gluposti ovo su činjenice i ovo, i ovo je jedina istina a jako puno ljudi nabadaju sa malo informacijom da i dođe do takvih priča kak ti je sad uh kad prođeš i kad te se neko i, i od starije generacije koja je baš gledala, gledala tvoje utakmice, kad te se sjeti, kad te vidi i kad se sjeća svega što je bilo na terenu, da te gleda se isto kada su navijali, da su to bile i neke legendarne utakmice o kojim će se još pričat. Pa ono što sad mogu s nekim iskusom kako idu godine, tako, mogu, mogu to onako polako kužim da u biti, naravno kako ja starim, svi, svaki dan su svi stariji normalno. Ali kako, kako, prolazi vrijeme, ja sad već isto ulazim u neke godine gdje ću ja biti neka igračka legenda, ajmo reći, što si stariji, a onda te malo, kako bi rekao, sve više poštuju. Užim ja, prolazim, pa di si šo, sad di si šo, le majstore, kad si ti igrao, normalno kad sam ja igrao, sad se i oni neki golovi malo preuveličavaju. Nisi sa 15, Naravno i moji igara, katastrofalni, i, I bilo je i Stribina, Prestani, Starsi, Idi, dosta, naš. Svega to je u uhu, još uvijek naravno, ali kako prolazi vrijeme, tako ostaje naravno ovaj, ovo najljep, najljepše, jel? I ti golovi, i te, te titule prvaka, strelca i tako dalje, i onda to, valjda ne ono sve loše se izabora. Da, i zaboravi, ono i to je, sam to sam je ljudski, pad... i onda to prerasta u neku, jel? ti neki golovi, tri gola kamenu, vamo, tamo. Na toj utakmici s kamenom, koju svi, svi ono, dao sam tri gola, trebali smo ono ispast, pa smo na kraju igrali za prvo mjesto i svi se pamte tri gola, a do te neke 60. minute smo gubili 2-0, ono katastrofa, igramo svi katastrofa, publika, ljuta, viću i meni i svakom i ovo, ono, onda je ispalo ta tri gola i sad je to Maltene, te ne, daj. Ovo sam naravno bacao koš, ovih 60 minuta, i bilo je slavlje, i to se pamti. Pobjede, golovi, i ovo se pamti. Te utakmice se čak i ja sjećam. To mi je jedno od možda najljepših sjećanja sa istoka, jer se sjećam da sam bio a, na, na stadionu i gledao te je, bila je Kamen je bio što najgore dobar. Strašno dobar. igrao je Galinović u Nebranju, pa Smoje, Vujica. Oni su igrače, čudo i bogati su bili onaj, onaj kak se zove, onaj iz kamena. Gazda ima lovu i njima je trebalo nerešeno. Tu utakmicu su i vodili su 2-0 u 63. I onda neki penal bio nešto glavom i taj slobodnjak 92. Uđe A njima je da je ostalo nerešeno i borba za opstanak Ali vjerujem mi, da smo ušli u borbu za ostanak, to je bila kao liga, liga za prvi za provake, šest za prvaka, ali da smo ušli u ligu, za, mi je, nije bilo love, to bi se, raspali bi se, tu noć bi se da, da, raspali. Tako da, dakle, ono, već, to su neki lijepi ljep, ljep, trenuci. A da ne govorim ovo, Osijek za vrijeme rata, pa smo igrali u Đakovu, igrali smo u Miholjcu, igrali smo u Kutjevu putovali, ljudi nas dolazili gledati u uniformu, ali normalno da se tog ljudi malo i prisjete, sjete se, ne znam, sad, ja, ja mogu samo zamislit naravno, mi smo naravno tu bili i, i nama su pucali granate i mi smo, odemo trening, a vrati se kući tu si u kući do, do sutra, padaju ti isto cijelu noć, si u podrumu i joj, onda ideš kao, i onda smo, ajde, kad su karantene neke pa ajde a smo živjeli, živjeli smo zajedno i to je sve dobro ispalo na kraju, recimo sad mi dođemo u Miholjac, igramo s Hajdukom, ono četiri, to isto je bilo utakmica sa čudu, tu sam isto dao tri gola, mislim, normalno sad taj nek... A bilo je na tribini, 80% ljudi u uniformu došlo, iz Osijeka, navijat. I normalno se tog sjeća. I normalno ti onda vikne, di si šole, jer je, on je znači... usto iz rova, mislim dobio je, ne znam, slobodno i iz rova i, i pod granatama dođe na utakmicu i onda doživi tamo super, ono sve i mi ono zabijem pa s njima skočim, tamo i normalno se to ne bi Ni mi, ni oni. Je li imaš neki klub u kojem je bilo blizu da dođeš ili neki klub u koji si htio baš igrat, a da se nije dogodilo? Pa nije, meni je krivo, mislim ja sam bio dva najveća hrvatska kluba su Dinom i Hajduk, to nema spora. I u to, I u to vrijeme je bilo často otići u Dinamo ili u Hajduk. I onda sam recimo imao, imao, sam situaciju 92. na treću kad sam bio baš onako posto repustativac, bio sam stvarno sa dobro igru u Osijeku, vamo tamo. I onda me tražio i Dinamo, pa me tražio Hajdu, pa Dinamo, pa Hajdu. Pa sam bio i blizu, pre, već sam bio maltene potpisao sa Dinamo, pa je to propalo zadnji tren. Hajduk me tri puta tražio i tako dalje, ali to je bilo više i Osijek je htio da se spasi financijski, a i nisam toliko o tom razmišljao nego tek poslije karijere ne bi bilo ni loše da, da sam igrao recimo tako barem jednom od ta velika iz te velike četvorke uz Osijek u tom nekom velikom klubu. Ali opet mi je s druge strane drago da sam u biti samo u životu nosio u Hrvatsku Osijeku, dres tako da nisam bio ni, ni na ovoj ni na onoj strani u tom smislu i na kraju mi je dobro ispalo ja i ja, kad sam se vratio na kraju 90, dvije, dvije tisuće tri na četvrtu, pred kraj karijere hajduk je ono nije, nije odustao da me dovede poslije moje karijere vani zadnje što sam igrao vani je bio galatesare pa standard li i onda sam biti mislio već i polako i ali oni su toliko bili uporni i onda je eto čak eto na, na, na sreću da, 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 je tako i ispalo tu Novalić eh, pokojni predsjednik upao sa tom nekom pričom i tako smo se nekako dogovorili i ostao sam tu, a u biti, biti sam bio vrlo blizu tada potpišao s Hajdukom, kao što sam bio i 92. na treću s Dinamom i, i tako dalje. Tako da eto, to je neki dio gdje, ovdje sam igrao ovim velikim klubom, naravno, u Klinac sam uvijek na za Real. Ono da sam htio igrati u Real, to je ono bilo, moglo se čak i isto i to izdogađati, ali kako sam krenio preko Monaka, kad dođeš do takvih kluba, možeš onda na kraju izrašiti u Real. Sva vrata se Ali ti se mora sve postrećiti. To je recimo neki klub koji sam uvijek sanjao da igram Real. Nisam bio toliko za ono, nisam Barcelona, ali sam uvijek navio, ne znam zašto sam navio za Real, nemam pojma, valjda u to vrijeme kad sam ja bio mali su bili najbolji. A, a svako ima neki ja sam navio za, razlog. O, za Real i za Bosnu. <laughs> Bog ne znam zašto za Bosnu i onda se posebi, zato što je onda bila Bosna, prvak Evrope, Mirza Delibaš i oni, imao sam nekog tamo rođaka iz Mostara i on mi je zastavicu i privesak od Bosne ja ono... To je Bosne. to, pa daj sve što imaš i sve što znaš. Ja se sjećam ono kada je bilo Bo Šiben Bo Šibenka Bosna, kad je Dražen Petrović, su bili oni slobodnjaci, ja kao navija za Bosnu. <laughs> Pojma nema. Znaš, ono ni u košarci, ne, nego kao ja kao za Bosnu. Nem, nemam veze s Bosnom. <laughs> e tak sam i za real, vjerojatno su bili super pasanovi. Kak bi volio da Iako ti se... Iako me pokonju tate uvijek učuju, uvijek navija ko je prvi na tablici. <laughs> ko vodi, za e, njega Ne može te niko zezat. ja onda radim, šta su, sad su prvi, za pet kola nisu prvi, a ja mali, ono radim, ja onda se zezat. Samo sam kažeš navijam za ove. Ovaj. Hajduk prvi za Hajduk. Osijek prvi za Osijek. osijek. I ne možeš te niko zezat. <laughs> e, kako... a valjda ćemo i to doživjeti. Rijeka je uspjela, Zagreb, NK Zagreb je uspio. Naravno da su ne znam, 15 godina i sa Dinamo, prije toga 10 je bio Hajduk, ali ubacila se Rijeka i ubacio se i Zagreb. Sad kako ovo ide, stadion, ovamo tamo, ja se nadam da će doći vrijeme da e, mađarski vlasnici kažu ajmo sad i uložiti baš onako u momčad. Jer polako će, vjerojatno i Dinamo i Hajduk, ne vjerujem da će moći stano pratiti taj financijski dio toliko možda će ući u neke krize, tu treba biti spreman i iskoristiti tu godinu. U na to Naravno da će Hajduk i Dinamo uvijek biti koliko god sad osijek recimo i nenormalno nešto. Znači, moj budžet predsjednika kluba je bio ne znam, milijon eura godišnje. Milijon i pol eura godišnje smo mi živjeli. Dvije i treće, četvrte, znači prije 20 godina, je to prije 50 godina. Sad neki milijun i pol eura smo mi morali preživiti sezonu dovesti pojačanje, igrače, kudisu. A oni sad, koliko čitam nešto, imaju budžet 30. Da, da, I onda to mene nekad inervira. Ja, ja nisam od oni koji vole sa stanom da se nešto kriti, da se pljuje. Nešto. Ali mi su mi neke stvari isto... Šta sad, trebamo biti sretni kad smo četvrti? Šta? Da, da, šta sad trebamo u Ligi 10 u Hrvatskoj, gdje imaš budžet od 30 milijuna, Gradiš stadion od 100 trideset 30-40 milijona imaš budžet. I šta sad trebaš biti peti? Šta trebate Belupo sa dužnim poštovanjem ili ne znam, Varaždin koji imaju budžet dva? Da oni još budu tebe? Pa kao je, ja, prije, smo, pa prije smo imali, skoro se klub ugasio, 2 milijona smo i svejedno smo bili četvrti. da, da. I treći smo bili. Jer ja, ako nemaš te ambicije, onda ja, nemaš se, Šta se bit vječno četvrti, šta ne kužim. Kao super Pa jer... meni čak ni ovaj, set, ok. I lijepo je da smo se dostojanstveno oprostili, ovaj, prostili, ali brate, ispali smo. Šta da, da. mi slavimo, šta smo mi slavili jučer? Slavimo, smo ispali. Ja se sjećam. Baš smo sretni. Kad je to bilo? Prije, a možda nekih pet godina, ne sjećam se koja je sezona bila, na gradskom vrtu se igrala zadnja utakmica i Osijek je morao pobijediti da ne ispadnu iz lige. Doslovno zadnja utakmica je bila. Pa da, kad je mali ovaj zabio i onda su... Pa Džozla, Džozla, Barišić ušao i za... pogodila ga u glavu i da, ga, da nije, mislim, ispali bi. Mi smo bili na terenu, to si, točno se sjećam kao da doslovno se jučer tekom ta dogodila završava utakmica, Osijek nije ispoj iz lige, cijeli stadion, utrt, koliko je bilo par tisuća ljudi, utrčava, kao da se liga pa, provaka u to, to, to mi je, ajde nekako. To je čak i razumljivo. ali je, je, bila, je, je bila, se zadovoljavanca... iz konteksta, konteksta kakva je situacija bila recimo u klubu i šta znam, nije bilo love, možda vam. Sad je to posloženo i zašto, mi, zašto ne bi Osijek a težio boljem, jednostavno. Boljem i šta, zašto ne? tražio više Osta, zašto i, ne bit prvi pa ligama ligama petice ne bude uvijek Paris Saint-Germain ne bude uvijek Bayern iskoči A, da, da. manji klub od njih iskoči i bude prvo Evo u njemačkoj Berlin pa, došli ta... iz druge lige pa ne moraš kroz ti par ne moraš ti ni ti moraš samo složiti znači stručno složi dobro moć dobra moć se može složiti i sa onako solidnim novcima. Samo moraš pogoditi, moraš pogoditi s trenerom, moraš pogoditi sa igračima, po pozicijama, treba uvijek, po meni, uvijek mora biti malo Osijekovih igrača. Osijekova škola mnogo mi je te prije bila super, sad je, već jedno vrijeme nije više tako. Znači, na tom se mora, to se uvijek mora podići, naravno, kako ide lova, tak će i sve manje dobivati priliku, ali po meni, uvijek ima talenta u Osijeku i, i mora se naš prostor da neki domaći dečki igraju, po meni, da, da se ostane... Sad smo gledali ko je ova vid, od videa ovaj, Ajko, svi 11 su stranci, gr, grčka momča, svi, da, da, jedan, svi 11 na terenu, nijedan je grk. Kako to, meni, mislim, to meni je meni onak bezvedno. Čudno je i za navijače, za kog navijaju. Ja ne znam uopće šta se oni diče, kako su, grčki klub, šta su da, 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 Grčki klub, ovaj Danac, ovaj Finac, ovaj... Nemaš nikog, doslovno nemaš nikog. Vida. Grk. A ne, mislim. Ok, ali de, de to bi trebalo čak malo i paziti. Po meni bi čak trebali, ne može, prije ja kad sam igrao, bilo je četiri stranca. Četiri stranca, pa ti igraj. Da, da, Budi jedan od tih. A, a sad mogu svi, sve ok tržište, to je tako. Pa mislim, ako je klub, onda bi klub trebao imati neku srž. Pa tijedno. naravno, mora neki biti, mislim, Slavi, nešto, nemate ni jednog, onda nemojte ni igrat kad da, A Pa mislim, neku kuže. Jer onda klub ne valja od početka. Da. Oni ne, znači, oni od ne, da, najmlađih oni ne da nemaju nekog svog iz škole svoje, nego oni nemaju grka ni Da, da, da. čekaj, malo. Mislim, bez veze. Da je, bez da je, baš do došlo. Da. Kako bi ti volio... ovo, <laughs> Kako bi ti volio da te se sjećaju? I, i navijači, i obitelji, i... šta, misliš? A malo, mislim, sad malo glupo, malo, malo sam negdje ne tako na televiziji, ali vjerujem mi, totalno ono ne razmišljam o tome, ni da me se neko sjeća, ni da mi se ne... Drago mi je da me se neko poštuje, da me ovako pozove, znači da sam nešto u životu, kar je... znači ne mogu reći, baš mene brinije. Znači, drago mi je kad ne pozovu na televiziju i u novinama malo malo me za neko, neko mišljenje. Znači, to je sve okej. Okay. Ali da razmišljam u tom smislu da me se neko sjeća, prvo da me se neko sjeća moram rikniti. Tako da, ono... A to još nije, pošto si u dobroj formi A... i trčanji. Tako da, ovaj... Pa ja mislim kad kad odeš na onaj svijet, te, se ti se neke sjećanje. nije briga. Ali mislim, kad gledaš, kad gledamo, ne samo u nogometu, u bilo čemu, godje neki trag u nečemu, u bilo kojem poslu, i u bilo kojem klubu, ako ćemo u nogometu, vidim da drže do nekih bivših i koji su ošli na onaj svijet i koji su stariji, drži, drži se u, to ne, u nekom smislu ne možeš da svi držati to je puno igrača, naravno ovi naj, naj, će uvijek ostati u nekom, u nekom sjećanju. Kad, kad jednom zaigraš za, za, reprezentaciju i tako dalje, to onda daje drugu, drugu, dimenziju. Pogotovo, eto, ja na nesreću nisam, bilo je tu svega i svačega, mislim da sam zaslužio, ali eto, tako je ispalo. Trebao sam možda i više igrati u i trebao sam na to neko veliko takmiče, nisam iz nekih razloga koje ne bi sad o tom uopće pričao, nisu, nisu bili ni pošteni, ni korektni. Ali ovaj... Pogotovo oni kad, ovi sad recimo, mislim, ko, se neće sjećati treći na svijetu, drugi na svijetu, treći na svijetu, mislim, to je nevjerojatno, mi što nismo, je realno nismo ni svjesni još, to, to, još traje. Kad jednog dana, ne daj Bože, da, vjerojatno će i Hrvatska stacija, neće, stalno se tu sa tim velikima, tako mala zemlja. I onda kad budu ti rezultati malo stali, pa se recimo, ne daj Bože, ne kvalificiramo negdje, tako da, e onda će oni još više na značaju dobiti, još će biti više legende i tako dalje. I kako vrijeme prolazi, što, što, više, to je, to je logično. To je u životu tako. Da, pa mi smo baš pričali sad klinci koji odrastaju uz ovo, njima je normalno da je Hrvatska jedna od najboljih reprezentacija na svijetu, a ne znaju da smo se ubijali, da smo turski ispadali, a što da se nismo ovo da komificirali... me se neko sjeća, meni je prvo da me se sjeća moja obitelj i moja djeca po dobrom. Da sam bio dobar tata, da sam bio dobar muž i tako dalje. Da me se tu sjeća moja obitelj, užra, to mi je prvo. To mi je prvo. Da me se sjeća kao čovjek. Mene tko zna i moji u osijeku je mali grad svi znaju ja zaista sa ljudima s kojima kad sam bio u olimpiji i, i, i u osijeku sam se družio s istim ljudima i ošao sam van i ostali su mi isti ljudi iste kumove imam i dan danas s istim ljudima sjedim i, i sa istim ljudima jedem i popijem i, i plačem i veselim se nisam širio to onako ovaj, toliki krug nisam jednostavno takav tip nisam htio, recimo, imam ja ja, ja, ja i dan danas mogu i doći do broja judarija, od TZG-a i, i da ih nazovem, oni znaju ko sam i šta sam i mi smo svi takvi igrači kad se nekog šta ti treba, bilo šta. Ali nisam možda ni takvi mentalitet, ništa sam, jer sam ona gleda, sad ja da zovem, to mi nekako, kao ja sad o, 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 želim ostati nekim ne znam, da. ne znam kako bi, da ne ispadnem, Relevantan da ne ispadnem, je. naš, da, da neš forsiram, da sad, da i uznemiravam glupom i, tak dalje, ali realno, ostao sam s nekima, sam i ostao. Ovaj, ali, ne znam, neki su, recimo, ostavili baš ono veze sa stalnostom, s nekim, recimo, ja nisam toliko ni aktivan na tim Facebookima i Instagram, Instagram smo sad nedavno tek uključio, a kroz to, kroz to se moglo stvarno... Ja, ja sam dugo dugo godina stvarno nisam htio ni Facebook, ni Instagram. Još ako to uključim, onda neću se skidati. Onda neću više... I ovako sam stvarno nešta, da, nešto tipam, neke poruke, gledam, gledam one novine. On, još on, kad krenem Instagram, Facebook, vamo, tamo ludić I onda sam to stvarno onako odbio. A onda sam sad malo zbog te agencije tako uključio to i... Tako da ono... Taj, to je dobro, su stvari dobre da ostaneš. Ko će to stalno se nazivati? Ovako vidiš, kad oćeš, uključiš mu se u Ako hoće neko odgovori, ako neće, šta da mu ja radim? Tako da je to dobra stvar. Samo da, kad se pretjera, bilo šta to je Sve kad strana. se pretjera loše. Daj mi reci samo za kraj, koji je najbolji savjet koji si dobio u životu? Nebitno da li je od trenera, igrača, prijatelja, obitelji, bilo koga. Najbolji savjet mi je bio uvijek koji mi je nekad, možda sam, možda sam iz tog savjeta, nažalost, ne možeš se biti, moraš biti moraš, moraš malo drukčiji, ali od mame i tate uvijek mi je bio sada budem pošten, budi pošten, budi karakteran, nemoj biti čubr, budi i to u takvom sam duhu odgojen, u takvom sam duhu, nemoj prevarit, nemoj ukras, nemoj zaista, Tama ne imo ništa, budi skroman, pozdravi na ulici. I to me cijeli život, ovaj, tako učim, tako sam učio svoju djecu. I ovaj, ali sam skužio i kroz život da prolaze malo, da hoćeš neke stvari I, i to i za trend, da budeš trener ili ovo ili ovo da postaneš, moraš biti džubre. i muča i džubre i šta, se tu, šta se tu radi svega i svačega. To je neki gaze, gaze preko, preko ljudi i, i, dođu, uspiju, dođu. Eno, eno i, izborni, izborni. Kako, pitan, kako? Pa, zato što je tamo smuljio, prevario onog. Ono, ono me, se so, grebe oko ovoga, glavno, znaš, to mi isto nikad nisam bio taj lik lupo mi. ja čekam da me on, kao neko pozove, kao, znaš. stvari ti moraš sam ići, pa moraš biti. Onda mi se isto, to mi se u, u, to, u to, vrijeme i rata, ti da bi bio, da bi bilo u kojem smjeru, čak i u nogom, eto, moraš, morao si biti u stranci, morao si, a to, tu, tu smo isto odgajali, tako nikad nisam bio to politički, u tim nekim strankama i to i onda nisi, mislim, nije niko protiv te, ali, ali nemaju ni koristi od tebe. Nadam. Šta ćete gurat? Pa ja sam dobio pozive u ono vrijeme od dvije, tri stranke svaki put kad su izbori da idemo ono, znaš, na binu pa s njima malo tamo, pa vamo pa tamo, ko je zna dok li bi došao, možda je bio izborni. Pa to tako ide. Jo, ja kažem, ne se ljudi, stvarno, pa do pošto, ba ne mogu, kao da ovaj vidim, ovaj stoji. Koji daj, ovaj koji svoj... je došao njega Evo ga. Ne, to živa istina. Ali ne, ne žalim zbog toga, ali to je moje uvjerenje, tako i ne, ne vidim se u tome i sada to svjesno idem u neku stranku, a ono, oko mene, ono, ljudi koji ne mogu uopće stvariti u smislu poštenja i toga i sad ću ja ali očigledno neke stvari ne možeš samo ovako. Pošteno i kao sve će, sve će to kao pošteno. Ne, nije to je malo bajkovita priča. A ako tražiš stepenicu više, moraš eventualno nešto... Očigledno, sve, sve nema. Ni, ni danas ni u nogometu, je je bilo čemu nema. Politika je tu negdje. Da, su gdje upleteno. Tako da... S te strane znam da sam to napravio da bi sigurno još više, ne znam, u tom nekom smislu nešto u, u trenerskom, ne znam kojem smislu, ali ne žalim uopće, jer imam neki svoj život, mogu se pogledati ogledalo, mogu svoju djecu pogledati ogleda, u, u oči. Tako da s te strane sam miran i sasvim mislim da živimo dobro, lijepo. Izabrali smo se vratio u svoj rodni grad i to, i to nam je drago, tu živimo, tu su nam prijatelji, obitelj I to je to. Tu će dvoje svatova biti i... Dvoje svatove Ljubica. idu, čekamo, postane i deda i <laughs> baka, <laughs> To, to <me> ide poslije. <laughs> I to, eto, da živim, to je tako... <laughs> Kao, nisi do... forsirao za nogomet, ali forsiraš da postaneš deda. <laughs> ide sad, je, ide sad i... i... 12. mjesecu ove godine čerka i na godinu u šestom sin i onda očekujem i onda ono da nešto nunaš. i onda pet pasa, osam mačaka četiri unuč, <laughs> ono, sve ih svežemo i sam furam <laughs> svi su na povodcu a nisam poludio. Ono, <laughs> Još. A možda ćeš onda. Totalno total sam normalan. <laughs> Da ja sam normalan poludio više, više ne znam kog šetam, aj. nekad ono idem, gledam koji je sad. Če, koja je sad brojka? Pet pasa i osam mačaka. Osam? Ja sam izgledao da je jedanaest došlo na trinajst. Ne, osam mačaka i pet pasa. Osam moji službeni, ja dođu tu i susjedi, znači... Bude tu po 14. Slučba, ovi su u zapisniku. Ovi hranim, hrane Vidim sad ima viška koji je ovaj. Ajde ostijem, Ajde, pojedi. Ajde, daću ti. <laughs> Strašno. Nisam to kao, Ali što je, to je obaveza velika. Ali ljubav velika i ono. Stvarno evo Ja sad gledam kako... Ne znam da idem šetati. Moram šetati. A šta ću? Kad čekaju. Da, da, da. Naviko sam ja i dobro i meni dobro. Skinem <laughs> bit će tekma kasnije da, treba će otrađati hvala, te hvala tebi ujo još jednom ogromno hvala nadam se da ste i vi uživali u ovom podcastu kao što sam ja uživo zadnja dva sata slušajući njega to je to za danas ostanite mi brutalni vidimo se sljedeći put pozdrav